Mladenka, još jedna nevjerojatna hrvatska priča. Dakle, prije godinu dana odlučili smo kupiti izraelske borbene zrakoplove, međutim, sada je cijeli taj posao još uvijek upitan. Čeka se dogovor zapravo Amerikanaca i Izraelaca, ali zapravo smo se našli u jednoj nezgodnoj situaciji. Zapravo ministar. Da. Mislim, njemu je situacija nezgodna. To je jedna totalno glupa situacija u kojoj se postoje dva dojma. Jedan dojam je da su tu opet naši nešto zeznuli, jer kako Hrvatska obično je sklona ne čitati sitna slova ili si misliti ma bude već nekako do kraja pa će izaći onako kako mi planiramo da izađe pa se dogodi nešto suprotno, pa se onda stječe dojam da je i ministar Krstičević upravo po toj jednoj hrvatskoj špranci postupao. S druge strane, opet postoji mogućnost da je fakat sve ovako kako on kaže, dakle da je u tim dokumentima stoji sve onako kako je dogovoreno, da će ti zrakoplovi biti kupljeni sa izraelskom opremom, da su to i Amerikanci prihvatili i da će to na kraju biti tako. I sad ovo što se dogodilo stvarno zvuči nevjerojatno. Zvuči nevjerojatno, pogotovo u svjetlu izjave američkog veleposlanika koji kaže da najmanje godinu dana su Izraelci, čak Hrvati dvije. Ili čak dvije znali znači koji su uvjeti i da avioni moraju biti vraćene u izvorno stanje, što znači da u njih mora biti ugrađena američka oprema, a ne smiju biti prodani sa izraelskom opremom. Tako da ja ne vidim u ovom trenutku isto nekakvu odgovornost ministra Krstičevića, moram priznati, iako je to legitimno pitanje, ali mislim da će sljedeći tjedni donijeti neke dodatne informacije. Teško mi je stvarno govoriti jer mi se čini da je nekako previše magle oko svega toga. Dobro, ipak ministar Krstičević nije jasno odgovorio novinarima na pitanje je li Hrvatska bila upoznata sa uvjetima koji Amerikanci inače daju kada se njihovi zrakoplovi prodaju trećim zemljama. I što ti misliš da u pozadini zapravo znamo da su Izraelci zapravo jako dobro nadogradili te avione, da postoje interese nekih drugih zemalja ovdje u okruženju, pa je možda i to bilo presudno da su se Amerikanci pobunili kao zašto bi mi sad ovdje gubili neki novac. Da, ja mislim da je to priča, da je to glavni razlog njihove ljutnje. Znamo da su neke druge države isto tako zainteresirane za isti avion. Znamo da vjerojatno su Amerikanci shvatili koliko je zapravo taj zrakoplov napredan i koliko ima dobru opremu, da zapravo ne bi ga trebali nadograđivati kroz sve te godine, nego bi on bio već gotov proizvod i mogao bi letiti, ne znam, 15-20 godina. I vjerojatno su zbog toga onda oni ljuti, a ne zbog toga što smo mi tu nešto pogriješili. Čini mi se da s jedne strane da treba propitivati odgovornost ministra Krstičevića, ali mislim da ipak tu ovo što sad mi znamo, a naravno ne znamo sve, da se kroz to može iščitati da zapravo mi tu nismo toliko pogriješili. Čini mi se da se Hrvatska tu pravno zaštitila, dakle ako se raskine ugovor, mislim da mi ne bi trebali trpjeti tu neku veliku financijsku štetu. Odgovornost ministra Krstičevića će se moći propitivati onog trenutka ako stvarno taj posao propadne. U tom slučaju ja mislim da je ono što je Mladenka u prijašnjoj temi govorila o političkoj odgovornosti, kako toga u Hrvatskoj fali, toga doista fali, i mislim da ako taj posao na kraju propadne da će ministar Krstičević barem trebati ponuditi ostavku. Bilo je se tog dana kad je bila gradska skupština dosta, te četvrtak zna biti namičan u nekom političkom tjednu ovdje u Hrvatskoj, pa se čak nekakva pitanje njegove ostavke pokrenulo, on zašuškalo sa nešto kako to obično u nekom trenutku i mediji počnu spekulirati o tome. Tu je zapravo presjekao Plenković, mislim, tada bio u Briselu, rekao, ne znam zbog čega uopće ta tema. Pa da, ja mislim da je Plenković tu bio u pravu što štiti Krstičevića. U ovom trenutku njegova odgovornost ne postoji. Je li se moglo tu nešto više osigurati? Pa, ne znam. Evo, mi to ne znamo. Vjerojatno jesu možda mogli biti još neki elementi u ugovoru, ali mislim da je ovdje Plenković bio u pravu što se tiče Krstičevića. U ovom trenutku ne postoji neka njegova odgovornost. On je ministar obrane. Mislim da zapravo taj posao dobro radi za taj resor koji je dobio.
mislim da taj posao korektno radi za sad. Dobro, on je što se tiče samog ministarstva doista napravio, kada se gleda samo taj segment, jako puno izborio se za ministarstvo. Znamo da se do sad i nije toliko izdvajalo za vojsku, da je on tako tu je preokrenuo tu priču. Naravno, može se uvijek propitivati trebali nam ti avioni ili bolje ulagati u obrazovanje i slično, ali to je drugi par rukava. Ja mislim da treba i jedno i drugo. Ali znamo da u ovom trenutku može to nemoguće i da sad je pitanje prioriteta. No, vratimo se samo nakratko. Dakle, zna se da ako do 1. travnja se ne potpiše taj ugovor, da je onda upitna i ova prva tranša dolaska aviona 2020. S druge strane, Krstičić kaže čekat ćemo da se, koliko god treba, da se Izraelci i Amerikanci dogovore. Je li to ipak malo neodgovorna izjava? Znamo da se samo i premijer postavio vrlo čvrsto, rekao ili ovako, kako je dogovoreno, ili od toga neće biti ništa. Mladenka, kako komentiraš zapravo tu malo možda defenzivnu poziciju ministra Krstičevića kada je u pitanju ovako veliki posao? Mislim, mi moramo uzeti u obzir da je Hrvatska jedna mala zemlja, da nije nikakva vojna sila, da je ta kupovina aviona uistinu posao stoljeća, jeli, kako je bilo rečeno u prilogu, i oni ne mogu samo tako pustiti da to propadne, a da ne postoje potpuno jasni i vidljivi razlozi da Hrvatska tu nije za ništa kriva. Znači da su se dogodile neke stvari na koje nije mogla utjecati, da su se veliki dečki zaigrali, posvađali, razišli i da je tu Hrvatska zapravo žrtva te situacije, odnosno taj posao da je žrtva cijele situacije, dakle da na tome nema krivnje. A sad velim, što će se događati dalje, to mislim da će vrijeme pokazati. U ovom trenutku fakat imamo premalo zapravo pravih informacija o tome. Pogotovo što je i predsjednica države rekla da je razgovarala i sa prvim ljudima Izraela i sa prvim ljudima Amerike, odnosno predsjednicima jedne i druge države, i da je razgovarala o tom poslu i da je sve bilo u redu i da nije bilo naznaka nikakvih problema. Ovo što se sad dogodilo je stvarno nešto potpuno neočekivano. Naravno, kad je riječ o nekom političkom kontekstu, javnom kontekstu u Hrvatskoj, taj posao je u hrvatskoj javnosti od samoga početka dočekan negativno. U smislu, kupujemo stare kante, to nam ne treba, ogroman novac za ništa, Hrvatska je siromašna, to bi se moglo uložiti u različite druge stvari razvojnog karaktera i tako dalje. Tako da jedan dio javnosti zapravo je, pa čak s jednom vrstom radosti dočekao moguću propast ovog posla i moguću krivnju ministra Krstičevića. Ali to je sad jedna strana priča, a druga strana je zapravo objektivne činjenice koje ćemo vidjeti šta će. S tim da naravno Krstičević ima taj problem u komunikaciji. To sam poštjela pitati za kraj, s obzirom da je bio izložen ovih dana dosta medijskih propitivanja, morao je zapravo stajati i objašnjavati. Nekoliko puta kolegama novinarima obraćao se sa ti što su ga oni ispravljali, jer evo, mislim, stvarno bi trebalo poštivati tu nekakvu granicu i te neki profesionalni odnos. Postavlja se pitanje, dakle, kad imate takvu jednu razinu komunikacije, koliko to loše onda utječiti na cijeli ovaj vaš posao. Dakle, apsolutno. Znamo da je Damir Krstičević vojnik, da je branitelj, sve to pet, ali zapravo pozicija ministra zahtjeva ipak malo... Da, u politici, mislim, je... može li se to naučiti? Možda je čovjek treba ići na neke medijske treninge? Da, u politici je dosta toga u dojmu, a on stvara takav dojam da ne zna komunicirati, da novinarima se obraća na ti, neke čak i riječi krivo izgovara. Ja ne vjerujem da nije imao nekoga koji s njim radio zbog tog problema, ali stvarno ne znam da li sad neko radi s njim. Međutim, imamo još jednu temu, završit ćemo s tim, vidjet ćemo naravno kako će se ova saga o avionima okončati i kako će zapravo reagirati i sama Amerika. Ono što je obilježilo ovaj tjedan svakako je ostavka savjetnika predsjednice države Vlade Galića. Podsjetimo se na tu priču. Prednost Pantovčaka nad Vladom ostvarena sazivanjem ove sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost 28. svibnja zbog afere Hotmail u kojoj je otišla Martina Dalić, poništena je aferom SMS. Sada odlazi njezin savjetnik Vlado Galić, kojeg već u ponedjeljak neće biti na sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost. Znači li to i priznanje krivnje? Pa ne bih rekla. Mislim da taj zahtjev za ostavku jest moralan čin. I uopće o tome neću spekulirati, mislim, naravno, opet ponavljam, riječ je o istrazi koja je zatvorenog tipa, znači se sve na vrijeme. Prema onome što je meni gospodin Galić rekao, ne nema veze s onime što ga se optužuje.
Dakle, Galić ne odlazi jer postoji sumnja da je kriv, nego jer je postao teret, ali ne predsjednici, već sebi. Pa ja mislim da on shvaća upravo to da neću reći razvlačenje po medijima, ali produžavanje ove priče u medijima nije u interesu niti njega samog, da će biti u boljoj poziciji i obraniti sebe ukoliko ne bude na javnoj dužnosti. Zaposleni premijer, koji na žalopojke s Pantovčaka o državnom udaru odmahuje rukom po dolasku na Europski summit, kaže: vidio sam samo naslove ostavci. Ne znam ništa o tome osim toga što je objavljeno. Imat ćemo u ponedjeljak sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost, pa ću malo više znati o toj temi. Ali cijela ta afera nije dobra, ja to iza toga stojim i treba je rasvijetliti do kraja. I oporba bi htjela da se ide do kraja i da DORH odradi svoje. Oporba je davno već predložila istražno povjerenstvo oko SMS afere da se jasno, transparentno utvrdi koji su sve akteri u priči, što se sve događalo, da cijela javnost zna. Ono što možemo vidjeti, do toga neće doći, oni su zatvorili proces, pa onda možemo jednako kao i svi drugi gledati što će se sve do kraja događati, koje će pod navodnike glave padati još. Pa ostavka je samo potvrda teze da je Vlado Galić duboko involviran u aferu SMS koja vodi do vrha HDZ-a, do Plenkovićevog zamjenika Brkića, i postavljam pitanje, kao i u aferi Borg, gdje je glavni državni odvjetnik? Upravo zamjenik predsjednika HDZ-a Milijan Brkić, čiji je kum Blaž Curić u zatvoru jer je bio dojavljivač Franji Vargi, mogao bi biti sljedeći teret kojeg će se netko željeti riješiti. Premijer nije rekao ništa, a predsjednik Sabora i predsjednica Republike su neodređeni. Postavljate mi pitanja, pa ne mogu govoriti u ime potpredsjednika Sabora. Neću i krivnji, ne možemo govoriti dok ne bude završena istraga i dok ne vidimo točno što se je događalo i ko je odgovoran za očito neke stvari koje se nisu smjele i trebale dogoditi. Dakle, prejudicirati nečiju krivnju ne bi bilo niti demokratski, niti ću to učiniti. Hvala vam lijepo. U međuvremenu Milijan Brkić na izgled miran vodi saborske sjednice, dok u rijetkom odgovoru na upit SMS-om za N1 odgovara: ne želim sudjelovati u tom cirkusu laži i konstrukcija. Igor Bobić, N1, Zagreb. Mladenka, Pantovčak je presjekao, dakle Vlado Galić rekao je da odlazi iz moralnih, etičkih razloga, je li to ipak naravno bilo u dogovoru s predsjednicom i da on zapravo je prevelik teret da bi se ona dalje bakćala s tim problemom, nije toliko baš važan. Pa je, sigurno je to napravljeno u dogovoru, oni su pustili da jedno vrijeme to malo traje, da vide u kojem smjeru će se priča razvijati, i kad je postalo jasno da će još uvijek se ime predsjednična savjetnika, samim time i njezino ime, pojavljivati na naslovnicama u kontekstu te priče, dogovorili su da je bolje da ode, jer na koncu konca taj čovjek je imao svoj život i karijeru i prije nego što je postao predsjednični savjetnik, tako da to njemu vjerojatno, osim možda u nekakvom statusnom ili simboličkom smislu, ne znači puno. Međutim, ono što se mi kao društvo, s čime se mi kao društvo suočavamo i s čime se država suočava, to je činjenica da i dalje zapravo vrlo aktivno djeluje to jedno obavještajno podzemlje koje smo ono u punom naponu snage gledali 90-ih godina, i onda bi čovjek pomislio da 2018. evo 19. sutra su taj način postupanja da ipak nije više tako snažan, ali očito to nije tako, očito i dalje se neki procesi stvaraju i njima se upravlja iz nekakvih kuhinja koje nisu vidljive na prvi pogled. Goran, je li zapravo predsjednica ovime bacila na neki način rukavicu u dvorište HDZ-a? Dakle, ona je problem osobe koja se provlači u medijima kao dio SMS afere riješila. Međutim, znamo da je u HDZ-u to ime Milijan Brkić. On sam kaže: ne pada mi na pamet da odem, ne želi uopće sudjelovati u cijelom tom cirkusu, ali htio ne htio sudjeluje svojim imenom i prezimenom. Dakle, kad god se ta afera u nekim amplitudama pojavljuje u javnosti, njegovo ime je tu prvo. Definitivno, samo što mislim da u HDZ-u ipak neće raditi nikakve korake dok ne budu imali neki epilog, ne u smislu neke pravomoćne presude ili nešto, nego ako ta istraga doista ne dovede do Milijana Brkića. A ono što se priča i što se može čuti, da bi doista to i moglo na neki način dovesti do njega. Predsjednica se naravno riješila Galića, vidimo da se spominju i neki drugi savjetnici koji bi mogli otići,
i doista čini se da ona tu predizbornu godinu ulazi očišćena od ovih savjetnika koji su, ajmo reći, smetali premijeru Plenkoviću. Čini se da se približava HDZ-u, želi zatopliti odnose sa premijerom Plenkovićem, jer je očito shvatila da ti napadi joj ne donose ništa, da pače kad počne s napadima na vladu i na to kako oni rade, popularnost je zapravo pada. Tako da mislim da je i to ta taktika. S jedne strane rješava aferu SMS, s druge strane se približava Plenkoviću za predizbornu godinu u kojoj će HDZ kao stranka dati svu logistiku. Dobro, riječ je naravno o Mati Radeljiću, savjetniku za unutarnju politiku, dosta jako je važna osoba na Patnovčaku. Misliš ti, Mladenka, da bez obzira što sad mediji počeli o tome spekulirati, predsjednica nije tu bila sad nešto posebno jasna, mislim da je čak izbjegla odgovoriti točno na to pitanje, da dan poslije te ostavke Galićeve, da nije ulazila zapravo medijske spekulacije, da zapravo se, što se tiče savjetnika, tu mijenjaju stvari na Pantovčaku. Je li spremna ona doista se riješiti tako jedne važne figure? Mislim da je potpuno logično da predsjednica to nije napravila i niko na njezinom mjestu to ne bi napravio. Dakle, dok nije gotovo, nije gotovo. I zaočekivati je zapravo, ako se to dogodi, da bude na isti način kao što je otišao i gospodin Galić. Dakle, da sam gospodin Radeljić podnese ostavku i kaže da odlazi zbog nekih svojih razloga, a onda mu predsjednica nerado ili s radošću, ne znam, vidjet ćemo, tu ostavku prihvaća i ide dalje odterećena od tog tereta. A što se tiče stanja u HDZ-u, odnosno tih odnosa u HDZ-u. Dakle, to su nekakve slični načini funkcioniranja kao ono o čemu smo prije razgovarali kad smo se dotaknuli SDP-a. Dakle, premijer Plenković je vrlo jednostavno mogao maknuti Martinu Dalić iz vlade. On ju je doveo, on ju je razriješio, odnosno dogovorili su se i ona je otišla. E, u stranci je to druga priča. U stranci je, neke pozicije su posljedica unutar stranačkih izbora i ti ne možeš samo tako maknuti nekoga s nekog mjesta samo zato što znaš ili pretpostavljaš da je on u nečemu sudjelovao. Tako da mislim da će ta igra još neko vrijeme trajati, a da gospodin Brkić nije imao ništa s tim, ja to ne vjerujem. Mislim, ja mogu znati šta moj kum, ne znati što moj kum radi, ali to da čovjek njegovog kalibra, političar njegovog kalibra ne zna što radi njegov kum, to mislim da ne može povjerovati ni dijete u dječjem vrtiću. Kolege, hvala vam lijepo na današnjem gostovanju i analizama. Hvala. Hvala. Povijesnom i političkom nasljeđu prvog hrvatskog predsjednika razgovaramo s povjesničarom Tvrtkom Jakovinom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dakle, 19 godina je prošlo, dosta je bio pompozno ovaj događaj najavljen i kako je sve izgledalo vidjeli smo ovdje u prilogu. Zbog čega se tako dugo čekalo da Tuđman dobije konačno spomenik u glavnom gradu Hrvatske? I što kažete o ovoj lokaciji koja se isto propitivala? Da, zapravo je natječaj raspisan ili ideja je bila za sasvim jednu drugu lokaciju, onda je postavljen u ovo središnje mjesto u gradu Zagrebu. Gledajte, Tuđman će uvijek u ovom dijelu 20. stoljeća, 21. stoljeća, što se tiče tradicije, ostati vrlo važan, zbog toga što je bio na čelu Hrvatske u trenutku kad je država nastajala i kad se jedan drugi sustav, koji je bio svjetski, hladnoratovski, ideološki, raspadao. S te strane će on ostati uvijek analiziran i uspoređivan sa svojim ostalim partnerima u drugim zemljama. Za ovog gospodina koji je ovdje vikao ovima koji su držali transparent s druge strane upozoravali na jedan vid Tuđmanovog nasljeđa, za njega nema nikada rasprave i za taj tip ljudi zapravo nema nikakve rasprave. Njima je sve svedeno samo na jednu točku. Država. Država, nevažno kakav je njezin sadržaj, kako ona zapravo izgleda, kako se dobro u njoj živi, kako je ona cijenjena izvan granica te države, kako o njoj misle drugi njegovi građani, to je potpuno nevažno. On ima samo jednu jedinu točku i na to je fokusiran. Dobro, ono što je... jesu li na tu točku fokusirani zapravo i svi u HDZ-u, pa je predsjednica države, dakle, iz njihovih usta nikad nećete čuti nikakvu kritiku. Tako dakle, je, to je problem. Problem je što je u mit i u fetišizaciju države,
koncentriran državni, naša politička elita. Mnogi imaju razloga zbog čega ne žele propitivati ništa drugo. Ja bih rekao da to dolazi s jedne strane i od nesigurnosti. Ali otvaranje brojnih problema koje smo mi 90. godina stvorili bi zapravo postavljalo vrlo neugodna pitanja i o vremenu u kojem mi živimo. I to ne samo zato da kažete Tuđman je kriv zbog toga što je naša privreda u ovakvom stanju, nego zato što bi netko mogao reći u ovih 19 godina iza njegove smrti što ste vi učinili da se to nasljeđe promijeni. S druge strane, ja ću vam reći ovako, Hrvatska osim nastanka države i obrane u ratu, što zapravo nije mala stvar s obzirom na okolnosti kakve su bile druge države, svih ovih brojne države koje su nastale u isto vrijeme kao i Hrvatska, nisu imale taj tip iskustava ili najviše njih nije. Međutim, ono što Hrvatska u ovih gotovo 30 godina, 29 manje više godina puni, su što? Dva vanjsko-politička uspjeha i nastanak države. U ta dva vanjsko-politička uspjeha Tuđman zapravo ni uopće sudjelovao, da pače, ako gledate kakvo je bilo njegovo nasljeđe od trenutka kad je Hrvatska 95. godine se zaokružila ili reintegrirala 2-3 godine kasnije, vi zapravo imate katastrofalnu vanjsko-političku situaciju. Ono što su iznjedrili Račan, Sanader, Kosorica je zapravo nepovezano zapravo s Tuđmanom idejom, zapravo je bilo u oporbi prema onom što je Tuđman ostaje. Mi smo bili potpuno izolirana zemlja, a iznutra smo bili devastirani. O tome su govorili ovi koji su stajali s druge strane. U isto vrijeme onima koji, kao što sam rekao, fetišiziraju čin da imate zastavu, grb, državu, da se možete predstaviti sa, mada oni ne putuju vjerojatno, sa putovnicom kada idete van, to je sasvim dovoljno i tu postoji oporba. Na vlasti, rekao bih, i znanosti je da proba stvar učiniti složenijom. Mi ne živimo u crno-bijelim slikama, ni u jednom društvu, ni u jednom životu, i problem je što mi ne postavljamo ključna pitanja. Dakle, ovo društvo neće postati bolje ako neće otvoriti problematične točke, ne samo Tuđmanovog vremena, nego i svih onih koji su uz njega bili i uz njega vladali. Dobro, što je odnosu prema Franji Tuđmanu, odnosno kada su u pitanju ti spomenici, očito da izraz nekog poštovanja, govori veličina tih spomenika. Dakle, ovo djelo Kuzme Kovačića je monumentalno, dakle, višemetarski kip koji je stavljen tamo gdje dosta frekventno zapravo je neka ono ulaznica u središte grada. Kako to tumačiti, takav jedan, to natjecanje gdje će biti već i viši spomenik? Pa gledajte, ja to tumačim 19. stoljetnim mentalitetom. To otprilike vam tako ide. Vi se na taj način deklarirate. Na taj način dokazujete da ste veći domoljub od nekoga drugog. Ja moram reći, s obzirom da je stranka Milana Bandića zapravo socijaldemokratska stranka ili stranka rada, kako on govori, ali nije to jedinstveni slučaj da zapravo imate one koji su socijaldemokrati, koji su zapravo htjeli na taj način, pod navodnim znacima, tobože podvaliti HDZ-ovcima. Pa je onda Milanović predložio naziv zračne luke u Zagrebu. Ronko u Požegi je postavio bistu Tuđmanu dok su HDZ-ovci gledali u čudu što se događa. Pa je ovo otprilike se dogodilo, ja bih rekao, i sa gradom Zagrebom. Na taj način želite ili mislite, ja bih rekao glupo, kod Milanovića kupiti simpatije desnice koja bi vas valjda trebala podržati. Isto je bilo sa Ronkom. A u gradu Zagrebu je jedna druga situacija. Bandić pokriva drugčiji tip spektra, jeli? Mada je, znate, ovo dosta zgodno kad imate ovoga Pavla Kalinića koji, gledajući sličnoga sebe u Tuđmanovom liku, brani taj čin postavljanja spomenika na mjestu gdje zapravo nije trebao biti postavljen, nego na jednom drugom trgu. To je jedna stvar, međutim, vrlo je specifičan odnos zapravo Zagreba i Franje Tuđmana. Mnogi će zapravo i vidjeli su ovu jednu situaciju, pa, možda je tako jedno najmanju ruku čudno ponašanje, jer zapravo je Milan Bandić u tih 90. godina, odnosno krajem 90. godina, sjećamo se svi zagrebačke krize, nametanja volje u Zagrebačkoj skupštini. Dakle, Milan Bandić je tada bio glavni protagonista SDP-a koji je htio da to bude demokratski izabran i gradonačelnik. To se nije dogodilo. Na kraju znamo da i kupovinom glasova koju vidimo i dan danas u gradskoj skupštini, da su se tada kupili 102 HSS-ovaca, pa je na kraju gradonačelnica postala Marina Dropulić. Međutim, danas se sve to kao briše. To nije postojalo. Iako je zapravo sinonim nekakve demokracije, zapravo jednog autokratskog vladanja koje je postalo kod Tuđmana nakon ratnih 90-ih, koje možemo
promatrati u jednom drugom kontekstu i sadržaju, i zapravo sve ono što se događalo poslije bilo je jako pogrešno. Da, gledajte, puno elemenata vrlo pogrešnog bih ja rekao je bilo i za vrijeme rata, ali mu za vrijeme rata možete priznati da je bio najsličniji svom povijesnom uzoru. Dakle, on je, on se tako i nosio, tako i pisao, na taj način je i tretirao onoga, taj netko je bio Josip Broz Tito, koji mu je bio zapravo uzor, i ako gledate njegove dnevnike koje su tiskali, koji su objavljeni, je li on čak i u vrijeme svog političkog odstrela 80. godina, kad piše, ne samo o Titu, nego kad piše i o hrvatskim političarima toga vremena, ima zapravo vrlo pozitivan ili jako pozitivan stav. Ovo što ste rekli da je čudna situacija bila, nije bila čudna situacija, bila potpuno nedemokratska situacija u gradu Zagrebu. To je bila antidemokratska situacija u kojoj mislim, predsjednik... Mislim, smo na to vrijeme, nego ovo sad danas, da zapravo protagonisti koji su koji tada bili toga ne prisjećaju. Što gradonačelnik na drugačiji način danas postavlja, to je zato gradonačelnik vodi politiku sebi za 2018. i za vrijeme koje dolazi. Nažalost, možda bi bilo bolje da uzimamo sve što je dobro za državu ukupno i društvo, ali brojne tendencije i konačno međunarodna osuda. Znate, Hrvatska i u ovom primjeru pokazuje koliko zapravo funkcionira unutar granica Avnojevske države. Dakle, ona država koju je Tuđman obranio u ratu je zapravo ta gdje ta interpretacija koju čujemo od predsjednika vlade, predsjednice države, vrijedi. Ona ne vrijedi izvan tih granica države. Uzmete bilo koju analizu politološku i povjesničarsku koja govori o Tuđmanu, tu ćete naći puno iznijansiraniju, da ja budem vrlo blag, ili puno kritičniju sliku nego što je to u Hrvatskoj. Dok se društvo naše, i naročito naša slabašna znanost, ne dovede do te situacije, da će njega procjenjivati u svoj toj kompleksnosti, a ona je na mnogim elementima katastrofalna, ne samo zbog gospodarstva, ne samo zbog rušenja ustavnih vrijednosti, ne samo zbog vrlo problematičnih nestanaka ljudi koji su se događali, neprocesuiranja i reakcije koje je sa zapada dolazilo od naših najbližih saveznika nakon Oluje. Ne morate ići puno dalje. Dovoljno je uzeti knjige onih koji nikad nisu postali veliki Tuđmanovi kritičari, ali su u jednom trenutku procijenili valjda da bi to bilo dobro napisati, kao što je Nobilo, kao što je Mario Nobilo, kao što je Mate Granić i neki drugi, i da pokažete da se vide stvari o kojima bi danas hrvatsko društvo trebalo imati refleksiju. E to je sad pitanje, dakle, u 19 godina u nekoj povijesti jedne države nije puno vremena, međutim, je li to već vrijeme da se mogu objektivno sagledavati prednosti i nedostaci određene povijesne ličnosti? Znamo je da Tuđman je prvi hrvatski predsjednik, to je činjenica, međutim, da se zapravo mogu staviti neki kontekst, sve ono što on predstavljao kao kompleksna osoba. Sa svojim, naravno, manama i vrlinama. Gledajte, dio dokumenata koji će nam biti jako potreban za analizu Tuđmana počet će se pojavljivati u važnim svjetskim arhivama za koju godinu, ali kad prođe 30 godina. Povjesničari često vole reći da je potreban taj odmak zbog toga što nemamo, još uvijek ne operiramo sa prvorazrednim dokumentima. Međutim, Haag je učinio neke stvari puno dostupnijim već ranije, i Hrvatska se mora pripremiti za trenutak kada iz američkih, britanskih, njemačkih i svih drugih arhiva koji su ovaj rat dokumentirali, i svi diplomati koji su ovdje bili, a slali izvještaje, kada će trebati objasniti svoju interpretaciju sa tim interpretacijama, i to ne zemalja koje su nama strane ili daleke, nego koje su naše saveznice i u EU i u NATO-u. Pogotovo se trebamo pripremiti što će se dogoditi kad jednog dana se otvore beogradski arhivi o tim stvarima. Kakvi su kontakti postojali? Da li je bilo dogovora, o čemu je govorio vrlo često general Tus, koji je bio na čelu hrvatske vojske, oko Bosanske Posavine, oko rušenja mosta preko rijeke Save kod Bosanskog Broda i tako dalje. Ta pitanja ćemo trebati otvoriti. Dakle, ne možete ostaviti, i to je greška koja se događa u Hrvatskoj ili sa hrvatske desnice, za hrvatsku desnicu je odgovoran HDZ i nameće taj ton, koja je otvorena zbog naših ranijih povijesnih dvojbi. Sada radite istu grešku da mi zapravo
zapravo ne objašnjavamo nigdje konkretno, da nije mitologizirano, što je bilo sa Vukovarom, što je bilo sa Posavinom. To ne mora znači da je Tuđman tu radio krive stvari, ali mi moramo u društvu taj narativ izvući iz mita, a ne ga učvršivati sa spomeničkom plastikom i ovakvim govorima u 19. stoljetne bajke. Zanimljivo je zapravo kad ste spomenuli zapravo i Vukovar, znamo mirna reintegracija, zakon o oprostu, to je ponovno pitanje aktualizirano sada i zbog nedavnog, relativno nedavnog prosvjeda, upravo zbog slabog procesiranja zločina koji su počinili Srbi u Vukovaru nad Hrvatima. Znaju li iz HDZ-a, pa i premijer, zapravo apostrofirati da Tuđman je zapravo, moramo graditi mir, jer bez toga ove sve priče koje se otvaraju su i teške i bolne, ali znamo kako doći do mira. Dakle, ono što je jedna od Tuđmanovih zasluga zasigurno je ta mirna reintegracija. Međutim, propitivanje je zapravo zakon o oprostu, dobro, premijer kaže, zakon ratni zločin ne zastarjeva, dakle, ali tu nekako se zapravo gubimo u pravom objašnjavanju što se zapravo dogodilo kada se i reintegriralo Hrvatsko područje. Znate, kad je krenulo ono što se zbivalo poslije Oluje, a mogu se ponovo pozvati na ono što mi je vrlo bilo blisko, kako piše Mario Nobilo, potop poslije Oluje. Naši najbliži saveznici su počeli gledati pobjednika koji nije bio velik u svojoj pobjedi. I sa reakcijama koje su dolazile na to što se u Hrvatskoj događalo nakon 1995. godine. U isto vrijeme, Tuđman ne može biti odgovoran za djelovanje pravosuđa zadnjih 20 godina, niti djelovanje policije, ali mogao je biti odgovoran za čistku kakva je se dogodila u našem pravosuđu, koja je vjerojatno kada nije bilo dobro, ali je sad sasvim sigurno jedno od najlošijih elemenata, a to je jedino mjesto u društvu u koje je provedena lustracija. 76% mislim sudaca su promijenjeni. Dakle, lustracija je tu provedena. Mi smo dobili kadrove koji sada nisu sposobni odvesti proces do kraja u najjednostavnijim slučajevima. Pogledajte samo u usporedbi što se događa sa odvjetnikom američkog predsjednika Trumpa dok je on na vlasti, koliko ti procesi traju tamo i koliko kod nas traju po 20 ili 30 godina procesi. To pokazuje duboki problem koji nije samo Tuđmanov, ali se njega može gledati u tom kontekstu što se dogodilo. Pomirba je jedna od stvari koja je kod Tuđmana odbačena od njegove stranke. Od Tuđmana je odbačeno i to otvaranje prema ljevici, gdje je on zapravo objašnjavao vlastitu prošlost. I to ne uvijek. Jeli? Ako dođete u njegov muzej u Trgovišću, u Trgovišću postoji točno ta slika koja je kriva. Ne može biti u Tuđmanovoj navodno rodnoj kući njegovo djetinjstvo i njegovo vrijeme kad je bio predsjednik Hrvatske. On je živio i od trenutka kad je ušao u Partizane, kad je bio general u JNA, kad je bio direktor Instituta za radnički pokret, kad je bio disident, kad je ulazio u politiku. To sve čini taj hrvatsko nasljeđe. Brisanje povijesti kakvo mi imamo dovodi do tih problema i ti problemi neće nestati, kao što vidite sa Blajburgom i reinterpretacijom u današnje vrijeme. Ono što bi, ja bih rekao, sa pametnom politikom se moglo raditi, onda biste mogli pružiti ruku i reći mirna reintegracija je nešto što se nije događalo svugdje. Taj kraj je u tom smislu nije doživio novo razaranje nakon rata početkom 90. godina. Idemo probati taj tip vrijednosti naglašavati. Ali to ne možete raditi sa ovakvom paradigmom kakva se u međuvremenu stvorila, jer vi zapravo Tuđmana lišavate brojnih elemenata njegovog postojanja koji su bili spojni elementi ljevice koja ga je onda htjela dići. Jeli, pa su mnogi i sada rekli, eto, taj spomenik je spomenik Titovom partizanu i generalu koji stoji u središtu Zagreba i tako dalje. Dakle, na toj liniji se mogla tražiti spoj ako ste već državu gradili na podvajanju liberalnoga i konzervativnoga segmenta društva. Međutim, znate, za to sve trebalo bi imati strateško promišljanje, a ne misliti o tome što će se dogoditi na idućem saborskom zasjedanju ili gradskoj skupštini, ili gledati gdje je vaš privatni interes. Gospodine Jakovina, hvala vam puno na gostovanju i analizi. Molim.
Tema nasilja u školama ne posustaje. Nakon pokrenute akcije profesora koji su i sami bili izloženi nasilju učenika i Ja sam Franjo, počeli su se javno javljati i učenici koji su govorili o nasilju profesora. U Zagrebu je jučer održano okupljanje za sigurnu školu na kojem su se čule jasne poruke o neučinkovitosti sustava. Što je trulo u hrvatskim školama? Što je rješenje i kako suzbiti nasilje u današnjem dvoboju odgovorit će dječja pravobraniteljica Helenca Pirna Dragičević i predsjednik školskog sindikata Preporod Željko Stipić, jedan od organizatora jučerašnjeg prosvjeda. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Naravno, povod za ovu temu je slučaj iz Čakovečke tehničke škole i profesora Franje Dragičevića. Mislite li da je njegova kazna primjerena? Dakle, on je dobio, kako je to rekla ministrica, žuti karton. Pa u svakom slučaju, jedan od razloga i jučerašnjeg našeg prosvjeda je bio ukazati na to da kazna koju je dobio kolega naš Dragičević je ipak najmanje loše rješenje u ovoj situaciji. Kolega Dragičević je napravio nešto što se ne smije napraviti u razredu i to je jasno svima nama koji radimo u školama, to je jasno kolegi Dragičeviću, no ono što je prethodilo toj situaciji, a to je bilo višemjesečno zlostavljanje kolege Dragičevića na radnome mjestu, on je upozoravao nebrojeno puta svog ravnatelja, upozoravao je pedagošku službu, očito adekvatnu pomoć nije dobio i u jednom trenutku je napravio nešto što nije smio napraviti. Nakon 20 i nešto godina rada u školi, a sa 30 i čini mi se 8 godina radnog staža, mi mislimo da bi bilo strašno da je kolegi Dragičeviću uručen otkaz. To bi bilo strašno ponajprije zbog činjenice da bi tada poslali jednu strašnu poruku prema učenicima, a ta je poruka da eto postoji efikasan način kako nekog nastavnika moguće se trajno osloboditi. Hvala Bogu, takva poruka se nije poslala i zato mi mislimo da ovo što se, dakle, ta opomena pred otkaz, jer mislim da je to tako formalno, ta opomena pred otkaz je s jedne strane, to jest kazna, to jest kazna, a s druge pak strane, kolega Dragičević je ipak kraj svoga radnog vijeka dočekati u učionici i mislimo da je to, da je to jako važno. Možda samo još jedna rečenica, raspitao sam se dobro, kolega Dragičević je jedan vrlo ugledan profesor, ne samo u toj školi, nego u cijelom Čakovcu i to sam dobio informacije s razno raznih strana. Imao sam prilike i vidjeti reakcije učenika, dakle bivših učenika kolege Dragičevića, iz kojih se vidi da oni izuzetno cijene ono čemu ih je kolega Dragičević naučio. Gospođo Dragičević, vidimo zapravo, gospodin Stipić kaže, riječ je o uglednom profesoru koji u jednom trenutku izgubio živce. Što je zapravo s učenicima koji pribjegavaju takvom ponašanju? Kako njih kažnjavati? A s druge strane, ovaj slučaj proizveo jednu opasnost možda za društvo, na što je upozorila i ravnateljica dječje poliklinike u Zagrebu, Gordana Buljan-Flander, da je etiketiranje djece nasilnicima vrlo opasno. Pa evo, ja za početak ću reći da konkretni slučaj ne želim komentirati s obzirom da na samu poziciju. Međutim, istovremeno sam upravo s obzirom na aktualnu situaciju u društvu, odnosno na interes javnosti koji je za ovaj slučaj se pokazao, dala priopćenje na službenoj stranici ureda. Ono što vidim i što ću ponovno ponoviti, bilo koji oblik nasilja u školi ne dolazi u obzir. Dakle, bez obzira da li su počinitelji nasilja odrasli, odnosno da li su djeca pribjegavaju takvim oblicima ponašanja. Ono što u ovom konkretnom slučaju nije dobro, dakle, vezano i za možda da jučerašnji skup nastavnika, dakle, to je jedna polarizacija koja se javila i zapravo traženje na neki način krivca za taj slučaj. To u svakom slučaju nije dobro jer se produbljuje zapravo odnos, odnosno produbljuje se jaz između učenika i nastavnika, što svakako nije dobro. Odmah kad ste to spomenuli, samo onda pitanje gospodinu Stipiću, jeste li možda na to okupljanje trebali pozvati učenike? Vidjeli smo jednu reakciju jedne srednjoškolke koja
je zapravo upozorila na obrnute situacije, na školski sustav koji iscrpljuje učenike i pokazuje ono određeno neprijateljsko okruženje. Je li onda bi bila dobra poruka da ste pozvali učenike da zajedno sa profesorima ukažu na slabosti sustava? Kao prvo, dakle, na našem skupu je govorila i to vrlo nadahnuto roditeljica. Dakle, majka jednog učenika, odnosno majka dvoje djece, ali jedan je u školi i ona, mislim, sve što je rekla, rekla je upravo onako kako mislim i mi smo očekivali, a mislim i kako stvarno stvari stoje. Mi ne gledamo, dakle, učenike kao neku drugu stranu. Mi ne gledamo roditelje kao neku drugu stranu. Ovo je takav problem da mi moramo svi surađivati. Dakle, to je, jer jedino tako imamo nekih šansi da smanjimo nasilje u našim školama, odnosno povećamo sigurnost u našim školama. Dobro, ali gospođa Dragičić kaže da je zapravo možda poruka skupa određena daljnja polarizacija. Ja se s tim ne bih nikako složio. Dakle, mi smo čak i bili u potrazi za ovo. Čak naša ova inicijativa je odmah pozvala tu učenicu koja je reagirala. Mi smo pohvalili njezin istup, jer mi uopće ne mislimo, dakle, da nema problema i na nastavničkoj strani, da pače, ima ih sigurno. I mi smo upravo i zatražili da se kroz neki dijalog, da vidimo da se svi zajedno, dakle, da sjednemo i da vidimo možemo li svi zajedno napraviti nešto po pitanju poboljšanja sigurnosti u našim školama. Naš jučerašnji skup nikako nije bio skup koji je dijelio. Jako puno je bilo roditelja, jako puno roditelja. Mnogi su imali potrebu poslije mi se i obratiti, i zahvaliti, dakle, na organizaciji skupa. Tako da ja ne znam ko to vidi, dakle, te nekakve animozitete, te nekakve, dakle, sukobe. Smisao našeg, mi čak smo izbjegavali naš skup nazvat prosvjet, ako ste pazili, jer cijelo vrijeme smo baš inzistirali na tome da to bude mirno javno okupljanje, baš onako pravo građansko okupljanje, odakle će se posla, baš one poruke koje su primjerene učiteljima i nastavnicima. Gospođo Dragičić, danas je nekako, kada se pokrenula ovo cijela problematika, često se u javnosti čuje i čulo se da su djeca zaštićenije od profesora. Je li to tako baš u sustavu našem posluženo da se ta dječja prava nadilaze prava profesora? Ja se nikako ne mogu s tim složiti. Naime, ono što je važno u konkretnom slučaju da senzacionalističko izvještavanje, odnosno rješavanje problema nasilja je izuzetno zapravo loše, odnosno ne pokazuje razumijevanje dubine samog problema. A mislite da je bilo u ovom slučaju tako? Da mislim da se na neki način pribjegava senzacionalizmu i mislim da to zapravo nije dobro, jer postoji opasnost da se društvu nametne jedna nerealna percepcija, a to je da djeca, odnosno učenici, predstavljaju određenu prijetnju za odrasle, odnosno za nastavnike, odnosno da isto tako društvo nema dovoljno mehanizama kojima može sankcionirati, odnosno, ajmo reći, obuzdati takvo njihovo ponašanje, a sve pozivajući se na dječja prava. Naime, upravo ovo nama, ova situacija ukazuje možda na nedovoljno poznavanje koncepta dječjih prava i to 27 godina nakon potpisivanja konvencije o pravima djeteta i to od strane osoba koje su uključene u odgoj i obrazovanje, dakle osoba koje su za svoj poziv upravo odabrale raditi i odgajati i podizati djecu. Naime, ono što moram reći je da i dijete koje je počinitelj nekog određenog nasilja ima pravo na poštivanje ljudskih prava, na poštivanje njegovih prava, što ne znači da ne može odgovarati za ono što je učinio. Koncept dječjih prava, odnosno unutar dječjih prava, upravo su odrasli ti koji djecu moraju usmjeravati, odnosno koji će djeci postavljati određene odgovornosti i učiti ih, poučavati ih obavezama i ukoliko dijete pokaže neko odstupanje od
toga da zapravo ukaže djeci na takvo neprimjereno ponašanje. Dakle, ono što hoćete je važno reći da zapravo postoje neki alati u sustavu koji bi mogli suzbijati nasilje, međutim ovo se ipak događa. Čuli smo u konkretnom ovom slučaju da su zapravo svi oni kojima se profesor obratio nisu očito reagirali na vrijeme. Mm-hmm. Dakle, to je pitanje da li taj sustav je učinkovit. Mislim da u ovom slučaju upravo se pokazala neučinkovitost sustava uvezeno za zaštitu prava kako djece, tako i nastavnika, odnosno odraslih osoba. Važno je da ne bi došlo do takvih ponašanja, dakle da ne bi došlo do nasilja, nijedno nasilje nije nastalo preko noći, ne može ni nestati preko noći. Dakle, važno je pravovremeno prepoznati neprimjereno ponašanje i važno je naravno raditi sa učenikom, odnosno sa djetetom koji pokazuje određene rizike u ponašanju, što očigledno u ovom slučaju nije bilo na adekvatan način provedeno. Gospodine Stipiću, vi se zalažete za promjenu tih pedagoških standarda. Između ostalog, tražite da zapravo i profesori, nastavnici, učitelji dobiju status službenih osoba kako bi se i napad na njih tretirao na takav način. Smatrate li tu mjeru smatrate učinkovitom? Mislite da bi polučila rezultat neki, zbog čega? Pa ovako, tu postoje dvije razine problema, jer u svojoj suštini i dvije su vrste nasilja. Jedno je nasilje koje dolazi od odraslih osoba. To sigurno, dakle, ne možete rješavati pedagoškim mjerama. Za odrasle osobe postoji kazneni zakon, to je jedino mjesto gdje se to može riješiti. I u tom smislu mi smo i sa našeg skupa poslali vrlo jasnu poruku. Stvarno, i kada smo skupljali potpise negdje tamo krajem 5. mjeseca i skupili smo ih više od 10.000 u nekoliko dana među učiteljima i nastavnicima u školama, mi smo tim potpisima zatražili da se nas po pitanju, dakle, nasilja, da nas se izjednači sa zaposlenicima u zdravstvenim ustanovama. Jer ako može liječnik, ako može stomatolog, ako može bilo koji radnik u zdravstvenoj ustanovi biti zaštićen na način da ako ga netko ometa u poslu može dobiti 3 godine zatvora, ako mu netko nanese tjelesnu ozljedu ili mu, ne znam, upotrijebi oružje, pa onda dobije, ne znam, 5 godina zatvora, mi nismo vidjeli nijedan razlog zašto to ne bismo mogli primijeniti i na zaposlenike koji rade u školama. Ne bi to naravno samo po sebi, dakle, riješilo problem u cijelosti, no poslala bi se jedna poruka. Osim toga, smisao svakog zakona je da djeluje i preventivno, što nije za zanemariti. Nažalost, nas se tada nije čulo, zakon je, dakle, promijenjen na način na koji se to zamislilo, dakle, bez ove intervencije. Možda sad bude, poslije ovog svega što se dogodilo, možda bude sluha. To bi bio već veliki korak. A što se tiče ovog drugog, dakle, a to je nasilje učeničko, dakle, nasilje, gdje treba razlikovati s jedne strane njihovo međusobno, dakle, vršnjačko nasilje, dakle, unutar same škole, među učenicima, i naravno nasilje ovih učenika prema nastavnicima. Malo ćemo kasnije o tome, samo da završimo ovu vaš zahtjev da profesori, kažem, imaju status službene osobe. Što vi mislite o tome? Pa u odnosu na taj dio, ja mislim da prepustit ćemo nadležnim zakonodavnim tijelima da se eventualno izvrši promjena u zakonodavnoj regulativi. Međutim, ono što je moje mišljenje je da za sada postoji već brojni dokumenti i u kojima je zapravo regulirano upravo postupanje, odnosno pitanje nasilja, a na svima nama je, znači, u društvu da se ti dokumenti na adekvatan način i primjenjuju. Ja moram reći da je ured u nekoliko navrata već zatražio da se redefinira, odnosno da određene izmjene u protokolu o postupanju u slučaju nasilja među djecom, a isto tako smo zatražili i u više navrata donošenje od nadležnih institucija, donošenje pravilnika o načinu odgojno-obrazovnog postupanja i podrške i stručnog postupanja prema djeci koje imaju određene rizike prema neadekvatnom ponašanju, odnosno i djeca koja već
pokazuju takve oblike neprimjerenog ponašanja. Takav pravilnik za sada nije donesen, iako je to i sukladno odredbama sada važećeg zakona o osnovnom i srednjoškolskom obrazovanju. Gospodine Stipiću, kada su u pitanju, možda tako reći, ponavljanje problematični učenici, koliko je zapravo ove disciplinske mjere koje se mogu postoje prema postojećim pravilnicima daju nekakvog učinka? Mislite li vi da tu treba isto drastično nešto mijenjati? Jer zapravo ono, kad pričate sa profesorima, mnogi od njih zapravo kažu da se i ne prijavljuju svi slučajevi zato što je učinak te disciplinske mjere od počinjenja nekakvog incidenta ili sudjelovanja u nasilju do nekakve konačne mjere prođe jako puno vremena, puno je tog papirologije komplicirano, jednostavno profesori s jedne strane ne idu u to zbog toga, a s druge strane zapravo neki način štite reputaciju svoje škole. Pa iz vašeg pitanja proizlazi baš ono solidna upućenost, dakle, u problematiku, to vam moram reći, jer to jest problem. Ovih dana je, mislim da je naša ministrica, ili ne znam, možda griješimo, ali netko je, dakle, izašao s tim podatkom da se nama smanjuje broj, dakle, da, tih pedagoških mjera, pa se onda iz toga se izvlače i nekakvi zaključci kako se popravilo stanje sigurnosti u našim školama. A odgovor, izravan odgovor, dakle, na to zašto je tome tako, je upravo sadržan u vašem pitanju. Naime, mi smo unatrag, ima tome sad već lijepi broj godina, mi smo toliko usložnili taj, dakle, postupak izricanja pedagoških mjera, da nastavnici kad god mogu zapravo ne kažnjavaju. Zašto? Zato što s jedne strane taj postupak je dugotrajan, s druge strane on sadrži, on je sam po sebi opsežan, i s treće pak strane on nema onu bitnu dimenziju brze reakcije. Znate, ako je neko napravio nešto sada, a vi njemu kaznu izreknete za nekoliko mjeseci, onda to više samo po sebi je i besmisleno. Postojeći sustav pedagoških mjera, dakle, on jest, teško je reći loš, ali u svakom slučaju tu bi se mogla uvesti neka rješenja koja bi sigurno njega pospješila. Jer on ne pruža nikakve odgovore na neke situacije. Vi imate učenika koji, dakle, na satu, zbog nekih razloga, on, dakle, vas ometa na satu, vi praktično njega, nije dobro da ga udaljite sa sata, jer ako ga udaljite, ne samo da je to vaš neuspjeh, jer niste uspjeli na neki drugi način, nego vi se izlažete opasnosti da takav učenik na hodniku ili negdje drugdje, dakle, da opet napravi nešto, možda i kao znak revolta za to što je dakle, udaljen sa sata. Ja mislim da bi trebalo, između ostalog, razmisliti o tom institutu suspenzije, koja bi možda mogla biti, dakle, neki kraći vremenski period, pa onda ovisno, dakle, da li se tako ponašanje nastavlja, s tim da bi tu silno važno bilo, dakle, suradnja s roditeljima. Tu smo mi vrlo, jako često u problemima, jer upravo od tih učenika roditelji vam se ne odazivaju i vi nemate nikakvu suradnju s roditeljima, a vrlo često imate i potpuno krivu suradnju, dakle, da onda oni staju iza takvog ponašanja učenika braneći svoje dijete. To nikako, dakle, ne vodi rješenju. Ako mogu samo, dakle, ja bih još rekao, vezano uz te, dakle, pedagoške mjere, mi smo čak, eto, ovoga ljeta napustili jedno, mi smo u sindikatu Preporod smatrali vrlo kvalitetno rješenje i godinama smo se za njega zalagali, ono je sad, nažalost, napušteno, a to je rješenje da pedagoške mjere, da se one na neki način, osobito ove najteže, jer one nisu zbog nekog bezazlenog prekršaja ni uručene učeniku, da se one prenose iz godine u godinu. Znači, ako je netko dobio opomenu pred isključenje, onda taj učenik sa tom najtežom mjerom, on je sigurno dobio za neko fizičko nasilje, nešto tako, a on je dobio, recimo, u 7. razredu, da on u 8. razredu ponovo krene sa tom pedagoškom mjerom. Znači, ne da on sad kreće ponovo od opomene, ukora, strogog ukora, ne znam čega. Znači, on to sad sve ponovo ide skupljati da bi došao do onoga do čega je došao u razredu prije. Gospođo Dragić, što mislite o ovome? Znači, tog prenošenja kazne, opomena u sljedeću školsku godinu? Pa ja moram reći da zapravo to možda i ne bi bilo loše. Takvo jedno postupanje, naravno, o tome treba promisliti i treba izanalizirati taj problem. Međutim, ono što ja moram reći da svakako nisu dovoljne samo te stručno-pedagoške mjere koje se poduzimaju prema eventualnim počiniteljima nasilja, odnosno učenicima. Jer ono što je potrebno, ono što je nužno i ono što je odgovornost škole, škola znači svaka
mora znati da je potreban i rad sa takvim, dakle individualni pristup, odnosno rad sa svakim počiniteljem nasilja. Dakle, od strane stručnih službi, od strane službi koje se izvan samih odgojno-obrazovnih institucija, potrebno je, znači, utvrditi uzrok takvog ponašanja. Potrebno je, naravno, ukoliko se ukaže za to potreba, eventualno intervenirati u obitelji. Dakle, potreban je jedan širi pristup takvom nasilju. Ujedno, ono što kada govorimo o nasilju u školi je potrebno istaknuti, a to je da je škola definitivno najveći preventivni, ima najveći preventivni potencijal. Što znači da prevencija, znači da ne bi došlo do ovakvih situacija, da ne bi došlo do situacija u kojima se učenici zbog brojnih uzroka ponašaju na neprimjereni, odnosno nasilni način, potrebna je preventivna djelatnost u školi. Ovom instrumentu suspenzije, to gledamo u američkim filmovima, dakle u njihovim školama, ta suspenzija... Pa gledajte, mislim da to treba dobro promisliti, kažem i na početku, i sve te instrumente. Dobro, imamo nekakve prakse. Dakle, mi kao društvo, pa i kažem i u vladi kad se donose neki zakon, uvijek u tome prethode nekakve pretjerane dubinske analize, pa se to nešto, postoje radne skupine, pa to jako puno sve traje mjesecima, pa ovo što ste vi spominjali, postoje tu različiti možda neki lobiji koji gure neka svoja rješenja. Dakle, s druge strane, ništa se praktično ne pomiče onda s mrtve točke. Dakle, ne možemo, moramo li još trošiti toliko vremena sad, kažem, ako postoje nekakve dobre prakse koje su se pokazale učinkovite u drugim školskim sustavima, u nekim zemljama koje nam mogu možda po nečemu biti uzor. Uh-huh. Pa u tom smislu sam i mislila jedna analiza, odnosno jedno promišljanje koje će eto, obuhvatiti i prakse, dobre prakse nekih drugih zemalja u tom segmentu, ali naravno mora se opet prilagoditi situaciji u odgojno-obrazovnim ustanovama, odnosno odgojno-obrazovnom procesu u Republici Hrvatskoj. A tu paradigmu odgojno-obrazovnog procesa mislim da je potrebno bitno mijenjati. I to se upravo pokazalo i kroz ovaj i kroz niz drugih slučajeva. A to je, dakle, nužno je jedno dubinsko promišljanje o promjeni odgojno-obrazovnog procesa u našim školama. I o promjeni odnosa učenik, nastavnik u našim školama. A što mislite da je tu najproblematičnije? Dakle, ono što se da iščitavati iz svih ovih primjera, da zapravo profesori nekada ne mogu utjerati, uvjetno rečeno, autoritet. Kažemo, mislim, nekim javnim raspravama, polemikama, jedan dio odlazio na krivnju roditelja koji su previše popustljivi prema svojoj djeci. Ovo što ste vi, gospodine Stipiću, rekli da moje dijete nije takvo. Dakle, roditelj na neki način staje na stranu učenik svog djeteta kada se zapravo ustanovi da postoji neki problematično nekako ponašanje. Dakle, kako uspostaviti uvjetno rečeno zdrav autoritet, a da se pritom poštuju prava i jednih i drugih. Da. A da bude, naravno, i sustav onda kao takav učenik. Pa, dakle, jedna od ključnih promjena koja je potrebna u sklopu suvremenih tih društvenih zbivanja, ali i okolnosti u društvu, ali isto tako i vezano za dječja prava. To je upravo izmjena u pogledu autoriteta. Dakle, autoritet nekada nastavnika, profesora u školi temeljio se na njegovoj ulozi, temeljio se na njegovoj, ajmo reći tako, moći i on se nije zapravo preispitivao, pa čak i kada je ponekad mogao ići na štetu djece. Dakle, roditelji se nisu u to, da tako kažem, miješali. Međutim, sada se susrećemo sa jednom promjenom. Dakle, roditelje koji postaju sve više zaštitnički i koji traže svoja prava, odnosno štite prava svoje djece na način na koji oni znaju, i djeca koja postaju i traže, odnosno postala su, ajmo reći, aktivniji učesnikom i zapravo traže svoja prava. Nastavnici se u toj situaciji trebaju, znači, izboriti, odnosno naći autoritet. Autoritet danas je potrebno graditi sa puno više možda znanja, vještina,
nestrpljenja. Dakle, on nije više nešto što se podrazumijeva samo po sebi. Naravno, u nekim situacijama je za to stručnom kadru u odgojno-obrazovnim institucijama, ustanovama, možda potrebna i stručna pomoć. Postoje određene pedagoške situacije i upravo u tom smislu mislim da je pred nastavnicima su veliki izazovi. I u tom smislu smatram da je potrebna veća stručna podrška, odnosno možda kroz njihovo usavršavanje ili već kroz sam studij za taj poziv. Dakle, potrebno je razvijanje vještina na koji način će možda pristupiti u ovakvim nekakvim, ja bih rekla, izazovnim pedagoškim situacijama, odnosno na koji način će se ponašati, a isto tako i vještinama na koji način će razgovarati ili uspostaviti kontakt i sa roditeljima. Dakle, to je sve nešto što je svakako novina i što na čemu treba u tom jednom odgojnom procesu i u procesu međusobnih odnosa, dakle mijenjanju ili izgradnji međusobnih odnosa između nastavnika, roditelja i učenika trebalo bi više poraditi. I ja se nadam da će kroz ovu novu kurikularnu reformu se upravo raditi na tome. Mislite li vi, gospodine Stipiću, gospođa Dragičić je sad izložila kako bi to trebalo izgledati, odnosno da možda sami profesori i učitelji prolaze dodatne edukacije, pogotovo zato što imamo zaista i kadra koji na fakultetima možda nemaju dovoljno predmeta koji se bave pedagogijom, socijalnom psihologijom, dakle sve nešto što im možda treba kao neki alat, dodatno znanje u radu u razredu. Sve ovo što je rekla kolegica Dragičević stoji, samo možda malo preapstraktno, ali to sve stoji. Znači, točno je da mi moramo, dakle, poraditi na usavršavanju učitelja koje sad imamo u sustavu i jednako tako je točno da mi moramo također pripaziti, odnosno mi moramo nešto učiniti da nama budući učitelji već u fazi kad se oni formativne fazi, kad oni to, dakle, pripremaju se za taj poziv, da oni steknu te neke kompetencije koje će im olakšati snalaženje ovim situacijama. Međutim, ja bih bio malo konkretniji, dakle, pa na tragu onog što sam i prethodnom odgovoru, dakle, rekao, dakle, u kom smislu bi se mogle redizajnirati te, dakle, pedagoške mjere. Mi smo predlagali, to se nije prihvatilo, ali smo predlagali, ponovo ćemo mi predlagati, mi smo jako uporni. Da, na primjer, recimo, kad se izreknu te najteže pedagoške mjere, znači to je isključenje ili opomena pred isključenje, da, recimo, ta pedagoška mjera na neki način prati tog učenika i kad završi školu. Znači da u njegovoj diplomi, dakle, da piše da on školu završio, to je u redu, stekao je on zvanje određenog nekog majstora za ovo ili ono, ali on je tu školu završio i uz tu pedagošku mjeru. Pa će onda onaj poslodavac koji njega... Nema, oprostite što vas prekidam, ako se sad mogu izvizualizirati svjedodžbe, pa tamo uvijek piše kako je vladanje bilo. Dakle, mi smo to, dakle, to nema veze, dakle, mi smo predlagali da točno piše, dakle, pedagoška mjera koju je on, dakle, stekao i zbog čega ju je stekao. Pa onaj ko će njega primiti na posao, taj će razmisliti, možda će on primiti nekog drugog, tko je ipak kroz školovanje prošao na jedan drugačiji način. Da mi damo neki dignitet toj pedagoškoj mjeri. Gospođa Dragičević, da se zna, dakle, može se vrtiti glavom. Dakle, meni je to jasno. Nikako se ne mogu složiti s tim. Pa i ne, ja ne očekujem, samo malo, ja vas nisam prekidao, pa vas molim da me... Ja sam ako mogu završiti da misao. Gospođa Dragičević reagira, ali završite misao. Ako mogu, dakle, završiti misao. Mi znamo, dakle, da nešto, mi samo nešto ne prihvaća. Dakle, mi smo otvoreni za sva rješenja. Mi imamo, dakle, valjda pravo na temelju iskustva, jer mi smo ti koji radimo u školama. Postoje osobe koje ne rade u školama i koje to sve gledaju nekako tako. Oni to gledaju na jedan drugačiji način. Mi tražimo rješenja. I mislim da su svi prijedlozi dobri i da ih treba razmotriti. To nekakvo odmah odbacivanje prijedloga u ime ne znam čega. A osobito to su rješenja koja negdje i žive. Znate, koja se nisu baš pokazala tako pogubna. Znači, postoji ta praksa da zapravo jednom učeniku koji u nekom trenutku u svojoj životnoj fazi bio labilnijeg ponašanja, da ga to prati skoro... Što je u tome, dakle, ako ste vi, evo sad bit ću konkretan, dakle, ako je netko probao nožem svoga nastavnika u Makarskoj, ako je netko razbio glavu učiteljici u školi za cestovni promet u Zagrebu, fraktura lubanje, ako je netko, pa zašto se ne bi znalo da je on to napravio, ljudi? Kome to
smeta. Neka se zna, jer on će to možda sutra napraviti i na svom radnom mjestu. Pa ćemo mi poslati poruku, malo ti si to napravio, ali tebe će to i pratiti. A neće se to sve izbrisat zato što si ti to napravio. I sad ja znam nek se dižu sve pravobraniteljice, ali to je dakle pokušaj da mi nešto napravimo. Dakle, da mi, jer je stanje puno gore nego što se predstavlja. Znači, što se još treba dogoditi? Kolega je stradao smrtno, znači ubijen je pred svojom školom, jel tako? Probodeni imamo ne znam koliko toga. Imamo ne znam, dakle, rekao sam, pa što bi se još trebalo dogoditi? Znači, da se mi stvarno zamislimo nad tim. Mi moramo, dakle, poslati poruku da to, ako ti to napraviš, onda tebe čeka to i to. Jer tada postoji neka šansa, ne treba podcjenjivati tu djecu, da on ipak malo, što bi se reklo, zabrenza, da on malo razmisli o svom postupku. A ovako, on zna, dakle, njemu se neće ništa dogoditi, on će školu završiti, poslije će možda, ako ima sposobnije roditelj, čak i lakše naći posao, možda čak i lakše naći posao, kako to u hrvatskom društvu funkcionira, a onaj učenik koji je prošao mirno, koji nije bio konfliktan, koji je poštivao svog profesora, ali nema takve utjecaje na roditelje, on će možda biti na birovu. Ja samo dakle o tome govorim. Otišli ste možda malo predaleko za neke društvene nepravde. Gospođo Dragičić, reagirajte na ovu. Meni je izuzetno žao što je gospodin Stipić tako emotivno primio ovu moju reakciju. Međutim, ja doista ne mogu pristati i doista se ne mogu složiti sa ovakvim etiketiranjem, ja bih rekla, učenika i to u doba dok su ona djeca. Opet se tu zaboravlja ona jedna važna stvar, a to je da odgovornost za rješavanje problema nasilja u školi je na odraslima. Znači, ne možemo mi, dakle, gospodin Stipić je iznio tu neke primjere, naravno to su oni drastični primjeri koji imaju epilog kroz pravosudni postupak, koji imaju epilog kroz pravosuđe i kroz sankcioniranje u jednom sudskom postupku počinitelja takvih. Jel? Međutim, ovako etiketiranje kroz pedagoške mjere i kroz obilježavanje unaprijed za, ajmo reći, cijeli život, mislim da je nedopustivo, neprimjereno i žao mi je da uopće na taj način se razmišlja u zajednici, odnosno među odgojno-obrazovnim djelatnicima. Do sada smo manje više govorili o nasilju koji počine učenici, međutim, što je sa profesorima koji su skloni vrijeđanju, omalovažavanju, koji maltretiraju učenike, možda ih i fizički zlostavljaju? Pa naravno, koliko je takvom profesoru teško dati otkaz? Pa profesoru, dakle, dati otkaz, znate, mislim, to je sad, to jest jedan postupak, dakle, dobro, ako teško su takvi, je... Ako se isključuju učenici, da li bi se iz takvog sustava trebali isključivati i takvi profesori? Pa profesor, dakle, mi to ne pratimo, da je kad kažem mi ne pratimo, obično se o tome ne govori, ali otkazi se u školama dobivaju, iz različitih razloga se otkazi dobivaju, i to je normalno da se dobivaju. Sigurno, dakle, nitko iz sindikata ili bilo neke druge strane ne može, dakle, stati u obranu nečega što je, dakle, neprihvatljivo ponašanje, jer zlostavljanje, bez obzira, dakle, mi moramo prvo uvijek pomest pred vlastitim vratima da bismo mogli upozorava drugdje. Samo ja kad govorim, dakle, ovo što govorim, dakle, vi morate znati, dakle, sindikat je interesna, dakle, organizacija. Mi sigurno da ja nisam u poziciji rješavati ova pitanja, dakle, pitanja o kojima mi smo dijelom i ovdje, dakle, danas govorimo, zato su pozvani neki drugi. Da sam se ja htio baviti politikom, onda bi se ja bavio politikom. Dakle, mi poneprije štitimo naše zaposlenike. I u tom smislu smo odlučni da stvari pokrenemo u nekom pozitivnom smjeru. A nikada nismo i nećemo stati, čak i kao sindikat, kad su nam se javljali u situaciji kad su, naravno, otkazi, jer otkazi su nešto što sindikat dnevno prati. Znate, pravna služba se time bavi dnevno. Nikada, dakle, nismo stali na stranu nastavnika koji je, dakle, morao biti sankcioniran zbog nečega što smo ocijenili neprihvatljivim ponašanjem kada je u pitanju učenik, jer učenik je, dakako, slabija tu strana i uvijek treba tu biti osjetljiv. Tada bismo čak u tim situacijama odbijali pravnu zaštitu, da sve smo to, dakle, to smo nebrojeno puta napravili. Znači, mi se tu ipak ponašamo na jedan drugačiji način, ali morate nas shvatiti, dakle, mi, dakle, želimo osigurati da naši učitelji, nastavnici i svi koji rade u školama da mogu raditi na jedan dostojanstven način svoj posao. Jer oni su, ako to ne mogu, onda su oni cijelo vrijeme u opasnosti.
Zamislite tu situaciju. Dakle, vi, ako se vi morate, imate 25 učenika i vama dva učenika prave konstantno probleme. I vi se bavite sa ta dva učenika, ne bavite se sa onih 23 koji moraju nešto naučiti. Vi ne realizirate svoje nastavne sadržaje, vi postajete, znači, loš nastavnik. Na nekoj, dakle, provjeri vi niste postigli rezultat, a niste ga postigli zato što, ne zato što vi niste radili, nego zato što ste se morali baviti sa ova dva učenika. To je jedna vrlo kompleksna situacija i mislim da je potpuno, dakle, kao što je legitimno da dječja pravobraniteljica na neki način ustaje u obranu prava djece, tako isto posve legitimno da netko štiti i interese zaposlenih koji rade u školama. Jer ovo što smo mi, dakle... Dobro, ali kako pomiriti u ovom trenutku, sada izgleda dvije suprotstavljene strane, vi stalno tvrdite kako je potreban taj dijalog, ali gdje tu pronaći nekakve mjere koje će doista biti učinkovite? Gospođa Dragičić je spominjala nešto od toga. Međutim, pitanje je kako to primijeniti u praksi, koja se često, mi na papiru imamo jako dobre zakone. Možemo imati dobre pravilnike, ali pitanje je njihove provedbe u praksi. Ovdje kolegica Dragičević nije spomenula nikakve. Dakle, ona je navela. Dakle, ove priče koje se ja sam odmah rekao da je to potpuno u redu i da je to jako dobro i ne vidim razlog zašto se to ne napravi, ali vaše pitanje išlo, dakle, prema pedagoškim mjerama. Ja sam predložio dva rješenja. Ja nisam čuo da je netko predložio s druge strane neka rješenja. Ja to nisam čuo ni u vašoj emisiji ni inače. Ja uopće ne kažem da su ta rješenja najpametnija i da su ona, ne znam, da se ona ne mogu osporiti, ali ona su neka rješenja. A situacija je toliko ozbiljna da mi moramo, dakle, da mi moramo sjest i da mi moramo vidjeti... Ko mi, kad kažete ko mi, ko pa, mi sam to rekao i danas tamo, odnosno jučer na tom skupu, rekao sam vrlo jasno. Dakle, sinergijom, s jedne strane, promjena svih ovih propisa, znači Kaznenog zakona, Zakona o odgoju i obrazovanju, pravilnika o pedagoškim mjerama, s jedne strane. S druge strane, stvarno sinergijom svih nas koji smo tu vrlo zainteresirane strane, evo, krećemo od sindikata, dakle, postoje onda udruge ravnatelja, postoje strukovne udruge, postoje prosvjetne vlasti, postoje roditelji, nek se uključe, postoje svi se trebaju uključiti. Jer samo, dakle, zajednički mi možemo doći do rješenja koje će nam osigurati da u tim našim školama stvarno učenici mogu u nekakvim prihvatljivim uvjetima se školovati, ali isto tako i mi raditi svoj posao. Ali ovo što ste vi nabrojali na neki način već postoji. Imate, dakle, vijeće roditelja, imate nastavničko vijeće. Kada govorimo o konkretno jednoj ustanovi, školskoj, obrazovnoj ustanovi, kažem se jedno, i u takvim školama događaju se ovakve situacije. Dakle, što se tiče propisa, oni se ne donose na razini škole. Oni se donose negdje drugdje. I u tom smislu je za pohvaliti to da se naše... Mislila sam na ovu suradnju koju ste vi spominjali, suradnje između roditelja i škole, koliko to se roditelji drugo. Zapravo uključuju. To je nešto drugo. Tu imamo jako puno problema. Čak po nekim stvarima ja mogu slobodno reći da mi stojimo lošije nego što smo stali prije 10 ili 15 godina. Naši roditelji, nažalost, sve manje komuniciraju sa školom. Jednim dijelom je razlog tome nešto što ima svoje pozitivne strane, to su ti famozni e-dnevnici i ta mogućnost da ti u svakom trenutku saznaš ocjene koje je to dijete dobilo, ali s druge pak strane to je alibi mnogim roditeljima da više ne dolaze u školu. Znači, vi nikad nemate neko rješenje koje donosi samo dobre strane. Ono donosi i loše strane. I vjerujte da vrlo često, a odlazim puno po školama, nastavnici se tuže na to. Dakle, roditeljski sastanak gdje imate 30 učenika, dođe vam 7-8 roditelja. A nekada to nije bilo tako. Znate, to nije bilo tako. Prema tome, ti uopće nemaš te mogućnosti da ti iskomuniciraš na pravi način problem s onima koji bi trebali biti tvoji suradnici i koji bi zajedno s tobom trebali rješavati problem. Ali ja ovo kad sam rekao, dakle, ova sinergija, ja sam mislio na nešto drugo, ja sam mislio na to da svi oni koji mogu dati doprinos, dakle, u obličavanju tih propisa, da oni svi zajedno iznađu najbolja rješenja. Pritom uopće ne mislim, dakle, na bilo kakvu isključivost. Ja sam ovdje samo iskoristio priliku da možda spomenem, ima njih još barem jedno 6 ili 7 rješenja, ali ja sam baš ona dva drastična, dakle, spomenuo da treba sjest, razgovarat, koje su dobre strane, koje su loše strane i vrlo brzo donijeti rješenje. Jer budemo li mi čekali, budemo li mi to odugovlačili, nama će stanje biti samo sve gore i gore. Dobro, ministrica je najavila neke određene akcijske planove koji bi trebali iznjedriti i možda uključiti neka od rješenja koje ste vi sami spominjali. Dakle, to je, recimo, primjerice da
profesori, učitelji dobiju status službene osobe. Međutim, sad kad ste spominjali roditelje, za vas, gospođo Dragičević, pitanje je koliko su se današnji roditelji promijenili, odnosno koliko su oni sami autoritet svoje djeci. Je li mi zapravo prolazimo kroz jednu metamorfozu koju na neki način onda prate i ove pojavnosti, a da to nije možda dovoljno osvješteno, da bi zapravo današnja generacija, uvijek postoji taj sukob generacija, međutim koliko su se današnja djeca promijenila, koliko ste zapravo mi odrasli prilagođavamo tim nekim promjenama koje su ona izložena također? Pa svakako da se promijenio i odnos između, rekla sam općenito, i odgojno-obrazovne ustanove i roditelja i djece. Dakle, roditelji danas, što se tiče školovanja same djece, oni sudjeluju, ja bih rekla, na određeni način pokušavajući biti partneri školi. Ono što ja uvijek poručujem, to je da roditeljima koji se obraćaju putem pritužbi uredu, to je da svakako podržavamo njihovo uključivanje u odgojno-obrazovni proces djece, u smislu da oni najbolje poznaju svoje dijete, svoje navike, navike djece, reakcije djece i tom smislu. Međutim, najbolji interes djeteta u odgojno-obrazovnom procesu može procijeniti kompetentan i stručan kadara, to su nastavnici u školama. Pitali ste me što se tiče autoriteta, naravno promijenilo se i to u odnosu roditelja i djece i roditelji na određeni način isto tako taj autoritet trebaju graditi odnosima. Dakle, ne samom pozicijom roditelja, ne samom svojom pozicijom, ja bih opet rekla, određene vrsti nadmoći jer smo odrasle osobe, već upravo odnosi. Odnose treba graditi, odnose treba razvijati, odnose treba naravno graditi od malena i nikad ih ne prekidati i jedino u tom slučaju će roditelj moći imati i određeni autoritet. Dobro, ponekad je i roditeljima potrebna stručna pomoć, samo da lagano prevedemo ovo kraju. Ministrica je rekla da što se tiče stručnih službi u samim školama, dakle to se odnosi u ovom konkretnim slučajima na pedagoge, psihologe, ima li njih dovoljno u školama? Ministrica tvrdi da smo tu čak negdje možda i iznad europskog prosjeka, što ovako možda zvuči neobično, obično se potim nekim mjesecama smo na nekakvom dnu, ali ona je rekla da smo tu čak po broju takvog kadra, stručnog kadra u školama na dosta dobrom mjestu. Pa zavisi kako se gleda. Ako se uspoređuje broj zaposlenih na tim radnim mjestima, odnosno na broj učenika, onda sama činjenica da smo mi recimo izgubili 60.000 učenika unatrag 10 godina, onda vam se znači ti odnosi se značajno popravili. Znači, to je točno, jer smo izgubili učenike. Međutim, kad se gledaju, dakle, kad se ide od škole do škole, ima tu jako puno prostora i mislim da bi trebalo stvarno, barem po onim standardima koje su uspostavljeni državnim pedagoškim standardom, jer taj dokument se ne poštuje između ostalog i u tom dijelu, dakle zapošljavanja stručnih suradnika, da bi tu trebalo odmah reagirati i vidjeti koliko se tu može stvarno napraviti. To bi značajno sigurno pomoglo rješavanju svih ovih problema, no tu vam uvijek se postavlja taj famozni, dakle, problem novca, odakle to, zabrana zapošljavanja i već kako to kod nas ide. Da su kad mi dođemo, dakle, dok smo mi na ovoj nekakvoj, dakle, općenitoj razini, mi se oko svega, mi imamo sjajne, ali kad treba, dakle, neke stvari baš ono konkretno, dakle, napravite, to vam odmah zapne na nekakvim situacijama da je problem zaposliti 100, 200 ili 300 ljudi. Da je možda takvu stručnu službu može se seliti škole u školu, dakle da se uspostavite neka vrsta suradnje, da ti pedagozi ne moraju biti samo u jednoj školi nego da mogu ići. Pa to je možda rješenje za ove ekscesne situacije. To mi imamo i sada. Znate, kad imate veliki problem, onda čak i da kad imate službu, dakle u školi, pitanje je da li je ona dovoljna, znači suočavanje s tim problemom. Znači, to mi imamo i sada. Ja ipak mislim da bi ti stručnjaci trebali biti trajno dostupni učenicima, pritom mislim dakle ponajprije na pedagoge, psihologe, socijalne pedagoge, logopede, jako, jako važno. Mi imamo, ne znam, to je vjerojatno podatak poznat u javnosti, mi imamo recimo cijele županije koje nemaju logopeda. Cijele županije. I neko me uvjerava da je to sad, mislim da je to problem ne znam kakvih novaca. Znate, kad je nešto prioritet, zato ima novaca. I to vam je, tu vlasti sve se na jednak način tu pristupaju. To nije prioritet i zato nema novaca. Dok se to ne promijeni, znači, mi ćemo biti tu gdje jesmo.
Ja sam samo htjela nadodati i složiti se sa gospodinom Stipićem vezano za stručne službe koje su izuzetno značajne u svakoj, i bile bi potrebne u svakoj školi. Međutim, ono što i ured već dugi niz godina zapravo upozorava, odnosno daje preporuke, a to je zapošljavanje socijalnih pedagoga. Dakle, socijalni pedagozi nedostaju u školama, u brojnim školama, isto tako i logopedi, ali s obzirom na ovu problematiku koja je danas naša tema, socijalni pedagozi su ti koji bi mogli doprinijeti u poboljšanju, odnosno načinu jednog mirnog, što mirnijeg i adekvatnog rješavanja određenih situacija u školi. Upravo socijalni pedagozi su ti koji mogu raditi i sa djecom, poučavati ih kako mirno rješavati sporove, dakle na bez uporabe sile, odnosno određenog nasilja. Dakle, to bi bilo isto tako izuzetno važno. Ali ono što još želim samo nadodati, da osim prevencije koju ponovno moram istaknuti, je naročito važna kod sprječavanja bilo kojeg oblika nasilja u školama, isto tako je potrebno raditi na razvijanju odnosa, odnosno tog jednog zajedništva u školi. Tu mislim na nastavnike, mislim na učenike. Dakle, da međusobno ono što su učenici, dakle neki primjeri recentnih istraživanja su pokazali, pa i istraživanja koje je proveo ured o sudjelovanju djece u donošenju odluka, participaciji djece u donošenju odluka u odgojno-obrazovnim procesima, da djeca žele više zapravo uvažavanja, žele više ravnopravnosti u odnosu sa odraslim osobama u školama. I upravo na tome možda potrebno raditi, i to tu vidim isto jednu mogućnost poboljšanja, odnosno rješenja problema nasilja u školi. Čuli smo dakle jednu i drugu stranu, vaše prijedloge i rješenja. Vi ste spominjali sada možda da treba više tih socijalnih pedagoga. Inače, samo radi javnosti i gledatelja naših, u ovoj emisiji zvali smo i predstavnika Ministarstva obrazovanja, međutim u cijelne čete savjetnika i zaposlenika nitko nije mogao doći u ovu emisiju, pa smo ostali uskraćeni možda za neke njihove prijedloge i konkretno ono što će poduzimati samo ministarstvo. Vama hvala puno na gostovanju u Točki na tjedan. Hvala vama. Oči hrvatske javnosti cijele godine bile su uperene u Agrokor. S velikom pažnjom očekivali su se rezultati HANFA-e, posebice kada je u pitanju trgovanje povlaštenim informacijama. I onda se važna informacija da ničega spornog u tom smislu nije bilo rekla usput na briefingu. HANFA se na meti javnosti našla i zbog sestre ministra Marića, koja je prošloga mjeseca napredovala i postala direktorica sektora za superviziju osiguranja leasinga i faktoringa HANFA-e. Tu priča o povezanosti čelnih ljudi HANFA-e sa sadašnjim i bivšim dužnosnicima vlade koji su na ovaj ili onaj način povezani s Agrokorom ne prestaje. Zato će nam se razjasniti naš sljedeći gost, predsjednik Upravnog vijeća HANFA-e Ante Žigman, s kojim ćemo naravno razgovarati i o drugim aktualnostima. Gospodine Žigman, dobar dan i dobrodošli u Točku na tjedan. Dobar dan i hvala lijepo na pozivu. Kao što smo uvodno rekli, puno pažnje se naravno i čekali su se rezultati HANFA-e kada je u pitanju Agrokor, ovaj dio oko trgovanja povlaštenih informacijama, zato što je zapravo tu jednu važnu informaciju tako nekako skriveno zapravo proplasirali na briefingu. Očekivalo se ipak da možda ta važna informacija bude i jače predstavljena. Dakle, kad govorimo o radu HANFA-e, prvo treba reći zapravo da HANFA nije nadzirala i ne nadzire Agrokor, odnosno ne nadzire kompanije i poduzeća koja posluju u Hrvatskoj u smislu Zakona o trgovačkim društvima, nego nadzire društva koja se bave financijskim poslom i financijskim uslugama, dakle investicijska društva, mirovinske fondove, društva za osiguranje, leasing, faktoring i slično. Dakle, mi na brokerska društva, investicijske savjetnike, mi nismo nadzirali Agrokor kao kompaniju. Mi smo zapravo se bavili institucijama koje su koristile, odnosno kupovale i prodavale vrijednosne papire koji su bili povezani sa kompanijama u Agrokoru, odnosno samim Agrokorom koji je izdavao obveznice. Dakle, mi smo u tom kontekstu obavili
tijekom 2017. i 2018. godine 55 nadzora. Od toga je bilo 32 nadzora koje su bile supervizorski nadzori u smislu recimo dijela obustavljanja trgovanja dionicama iz koncerna Agrokor na burzi. Onda je tu bio dio izravnih nadzora i neizravnih nadzora gdje smo išli u određena društva i obavljali zapravo provjere kako i kada su oni mogli koristiti sa povlaštenim informacijama. Kao što ste spomenuli, u tom kontekstu mi smo obavili na osnovu te teze da li je u razdoblju od kada se znalo da je Lex Agrokor bio pisan i da se o njemu počelo govoriti, raditi i tako dalje. Dakle, govorimo negdje o početku 2017. godine pa do njegovog izbacivanja u javnost, da li je bilo u tom razdoblju trgovanja povlaštenim informacijama. Treba reći zapravo da društvo koje posluju na tržištu ne koriste se raznim drugim alatima, objavama rating agencija, objavama koje mediji objave ovoga na osnovu nekih saznanja. Dakle, ima tu niz nekih analiza koje se obave, ne znam, analiza odnosa dugovanja i nekih parametara poslovanja i slično. Dakle, tu se niz nekih drugih parametara, odnosno informacija, alata koristi da bi neko društvo odlučilo hoće li prodati, kupiti. Mi ono što smo gledali je razdoblje u kojem se znalo javno da je Lex Agrokor bio pisan i da se na njemu radilo. U tom razdoblju, dobro, dakle, kada da smo ušli... Precizne, dakle, što se tiče, naravno, da pod povećalom javnosti su povlaštene informacije, sve zbog takozvane skupine Borg, dakle, ljudi koji su zapravo sudjelovali u tom procesu, na kraju i pisali sam zakon. Dakle, koje je to točno razdoblje i kako ste došli zapravo do rješenja da tu nije bilo nikakvo? Dakle, to je razdoblje od početka 2017. godine do izbacivanja Lex Agrokora, dok je vlada par dana ranije ovoga... odnosno do tjedan dana ranije dok je vlada ovoga taj zakon donijela na vladi i predložila saboru za donošenje. U tom razdoblju, dakle, ušli smo u društvo, izdvojili kompletnu dokumentaciju koju su oni tamo imali, e-mailove, trgovanja. Dakle, određena trgovanja koja ste obavili, vi ih ne možete izbrisati, ona se vide i na burzi i sve ostalo, kupovina i prodaja udjela u investicijskim fondovima, dakle, to je sve zabilježeno, nema sad tu mogućnosti da neko to izbriše. I onda smo u tom razdoblju vidjeli zapravo da toga nije bilo. Onaj ko je nešto radio, radio je očito to u razdoblju dok je imao ovoga informacije koje su bile iz javnih izvora. Hoćete reći da se u nekom trenutku onda trgovalo povlaštenim informacijama? Ne, nije se trgovalo povlaštenim informacijama, jer mi na osnovu onoga što smo ušli u ta sva ta društva koja su, u kojima su bili ljudi koje ste rekli da bi sudjelovali u izradi pisanja tog zakona, nije bilo trgovanja povlaštenim informacijama. Ono što treba reći da smo mi obavili niz nadzora, ne znam, u jednom investicijskom društvu smo pronašli kriva vrednovanja, što je oštetilo klijente tog društva i to društvo je moralo ispraviti, to društvo je kažnjeno, podnesene su prekršajne prijave i protiv depozitara koji je za to investicijsko društvo radio. Dakle, i bilo je tu nekih drugih aktivnosti koje nije samo su vezane za povlaštene informacije. Kazne, da, vratit ćemo se na to. Uh-huh. Samo da pojasnite kada su u pitanju sankcije koje HANFA može propisati, je li to oduzimanje licence, odnosno jesu li ti sve nepravilnosti koje ste pronašli podlijegali nekim drugim sankcijama osim da ste vi dali upozorenja da su se to... Da, sankcija ima niz. Dakle, od opomene koju možemo dati, upozorenja, kao što ste rekli, novčanih kazni, prekršajnih prijava, dakle, onda možemo poslati DORH-u da se podigne kaznena prijava i oduzimanje licence. Što od toga poduzete u konkretnom slučaju? U konkretnom slučaju, ovo što smo rekli je, nije oduzeta licenca, nego je društvu naloženo da to ispravi, društvo je nadoknadilo, dakle, to je ispravilo unutar sebe, nadoknadilo je štetu klijentima, to nam je bilo izuzetno važno i podnesene su prekršene prijave protiv odgovornih osoba i protiv društva. Što se tiče ovih povlaštenog trgovanja povlaštenim informacijama, dakle, ali HANFA je isključivo zadužena za takve stvari koje se događaju u Hrvatskoj, dakle, na Zagrebačkoj burzi. U vašem priopćenju koje ste dali, bilo je također da vi zapravo surađujete i da ste surađivali sa drugim regulatornim tijelima. U tom smislu, je li ta priča gotova? U kom smislu je išla ta suradnja? Je li tu možda nađeno nekih nepravilnosti? Jer znamo da se zapravo s ovim obveznicama, ako se to više događalo, možda negdje drugdje, najmanje u Hrvatskoj.
Tako je, da, mi jesmo otvorili suradnju sa međunarodnim tijelima, tu treba uzeti u obzir da tu treba neko vrijeme da se i od njih dobiju te informacije, radi se o ipak velikim tržištima na kojima, za koje trgovanje obveznicama Agrokora vrlo mala komponenta. Taj nadzor je u tijeku i ja vam, nažalost, taj dio priče ne mogu komentirati. Za sada nema nalaza koji bi upućivo na bilo kakve manipulacije, ali nadzor je u tijeku pa ćemo vidjeti tek kada on bude kompletno završen. Dakle, moguće da zapravo dobijemo neke nastavke da. I zapravo da iz tog razloga, da je negdje drugi ipak bilo tog trgovanja sporno. Da, iz tog razloga smo mi malo odgađali zapravo objavu svega. Htjeli smo zapravo kompletnu sliku objaviti u jednom trenutku, ali kako je dugo to traje, onda smo odlučili jedan dio objaviti sada, ovaj koji smo našli na hrvatskom, ovaj međunarodni ćemo kada bude u cijelosti kompletiran. Možete samo reći, to je bilo na vašu inicijativu, da zatražite pomoć kolega iz drugih regulatornih tijela i koga ste sve tražili, recimo možda, ne znam, Američku komisiju za vrijednosne papire. Koga ste... Tako je, da, to je bila naša inicijativa, no nažalost vam ne mogu reći koga smo sve tražili. Dakle, moguće je da smo tražili ovo što ste napomenuli, ali bilo je tu puno više ovoga regulatora uključeno na cijelom svjetskom nivou ovoga sa kojima imamo potpisan sporazum o suradnji. Naravno, ovo vaše nalaz HANFA možda je razočarao dio ljudi u Hrvatskoj, a i neki financijski analitičari kažu da je gotovo nemoguće, da to nije bilo povlaštenih informacija. Dakle, sad da ne ulazimo ponovo i objašnjavamo kako je uopće nastala skupina Borg. Međutim, vidimo da svako malo dolaze neki novi detalji u javnost, tako je bilo i svjedočenje jednog od izvršnog direktora Alex Partnersa, koji je jednostavno priznao da se sastoje puno ranije sa nekim ljudima, da mu se kontaktiraju sa gospodinom Ramljakom, Ramljak mu je čak davao upute kako da složi ponudu i slično. Dakle, radi se jednoj skupini ljudi koji se nalaze na nekim mjestima, tajnim ovakvim i onakvim, i zapravo gotovo, razumijete što se hoću pitati, gotovo je nemoguće da tu se ne razmijenju neke druge informacije koje možda jako teško dokazati ili možda nije tako teško dokazati. Zanimljivo je sve ovo što kažete, no HANFA nema policijske ovlasti. Mi nemamo mogućnost prisluškivanja, traženja tajnih mjesta što ste spomenuli i slično. Dakle, mi nemamo policijske ovlasti, mi se koristimo alatima koji su nam mogući, dakle odlaskom izravno, u ovom slučaju smo izravno odlazili u ta društva, izuzimali e-mailove, izuzimali dokumentaciju, izuzimali dakle trgovinske tikete koji smo imali unutra. Dakle, mi smo izuzeli ono što mi možemo izuzeti u društvu koje je pod našim nadzorom. Međutim, ovo sve što vi govorite, dakle, gdje se ljudi nalaze izvan i tako dalje i takve nekakve druge aktivnosti koje podliježu zapravo nekakvom drugim načinima nadzora, dakle govorimo o policijskim ovlastima gdje vi možete nekog slušati, prisluškivati i ostale stvari raditi, HANFA nema takve ovlasti, mi nažalost takvo nešto ne možemo napraviti. Dakle, mi nadziremo ta društva i u tom kontekstu smo taj posao tako obavili. A ovo što govorite, dakle, da je nešto nemoguće ili nije moguće, dakle, teze je uvijek lako staviti na stol, međutim tezu treba dokazati, treba izvesti dokaze, jer ono što, sve što mi napravimo na kraju završi više manje na sudu. Dakle, mi protiv nekog podnesemo prekršajnu prijavu, taj se žali pa idemo na sud. Kad nekom uzmemo licencu, isto tako se žali pa idemo na sud i na sudu moraju biti dokazi. Ako mi nemamo dokaza nego nekoga osudimo na osnovu teza koje su rekla kazala, naravno tu nema slučaja. Mi moramo u tom kontekstu biti vrlo ozbiljni, voditi upravni postupak na način da imamo dokaze da možemo ovoga nekome odrediti određenu mjeru koja je propisana zakonom. Da, u cijeloj toj priči kažem, nekakvi detalji ovoga mogu navoditi na svakojake zaključke. U tom smislu, kako tumačite da se, recimo, guverner Središnje banke, HNB u ovom slučaju, Boris Vujčić, nalazio sa nekakvim, mamu reći tako, trećim ešalonom predstavnika Knightheada? Koliko je to uobičajeno da se zapravo jedan guverner jedne države, Središnje banke, nalazi sa tako nekakvim mlađim analitičarima nekakvog strvinarskog fonda iz Amerike? Meni je to vrlo teško komentirati, iskreno rečeno, prvi puta evo čujem za ovakvu informaciju, nisam jako Borisa, jako guvernera, jako dobro poznajem, to prvi puta čujem, ali vi zapravo se ne možete riješiti nekakve situacije da se nađete na nekoj konferenciji, da vam neko priđe i sa vama razgovara. Ja sad ne znam koji je to bio kontekst nalaženja i ne želim ovoga u to ulaziti. Dakle, gospodin Vučić je priznao da se sastao, nije to bilo u službenim prostorijama HNB-a, ali bili su nekakvi sastanci
tog tipa, nije to bilo prilaženje, nego očito dogovoreni sastanci, bilo ih je nekoliko, kako što je također priznao gospodin Vučić. Mislim, pitam vas to zbog toga što ste vi u to doba bili i savjetnik u HNB-u, dakle niste nikada sa gospodinom Vučićem, niti mi je govorio da o tako nečemu. Ne, ja sam vam bio savjetnik za fiskalnu politiku i bavio sam se sasvim drugim pitanjima koje nisu bili vezani za to i nisam ni u jednom trenutku bio u to uključen. Kažem, baš sam iznenađen svojim pitanjem, jer o tome ništa ne znam. Pa, teško mi je komentirati, jer ne znam kontekst tog razgovora koji je on obavljao. Da li je, koji je bio kontekst razgovora, koji je bio cilj razgovora, koja je bila svrha razgovora. Ja mislim da bi to vama najbolje mogao gospodin Vujčić objasniti. Pa dobro, kada ste imenovani prvim čovjekom HANFA-e, onda su mnogi protumačili, a u HANFA-u stiže osoba od velikog povjerenja Martine Dalić. Naime, u kakvim ste odnosima s njom? Bili ste na promociji njezine knjige, isto kao gospodin Vučić. Dakle, mi sad govorimo o tom nekom krugu ljudi koji su se poznavali od prije. Znamo i da ste bili državni tajnik i vi i gospođa Dalić, mislim, 2004. 2008. Na kraju ste onda nakon toga oboje radili u Partner banci. I sada se u javnosti postoji jedno pitanje, može li osoba koja ima određeni odnos sa bivšom potpredsjednicom vlade biti na čelu institucije koja bi trebala propitivati što je ta osoba radila. Razumite? Dobro, da, zanimljivo pitanje. Dakle, tu treba reći, dakle, točno je, gospođa Dalić, ja se znamo 20 godina, gospodin Vujčić ja čak i nešto dulje. Ja sam njemu bio demonstrator na fakultetu, dakle, mi se znamo ovoga dugi niz godina. Vi trebate znati da u Hrvatskoj je zajednica u kojoj djeluju ekonomisti vrlo mala. Dakle, govorimo o ekonomistima, dakle, to treba razlikovati biznis, dakle, poslovnu ekonomiju i ekonomiju. Dakle, nas ekonomista ima vrlo malo. Dakle, to je jedan vrlo mali krug ljudi vama godišnje u Hrvatskoj, tu vrstu studija ekonomskog, dakle, ne poslovne ekonomije, ne marketinga, ne biznisa, ne organizacije i tako dalje, nego čista ekonomija završi 30 do 40 ljudi. To javnosti nije poznato. Zapravo imate vrlo mali, uski krug ljudi ekonomista koji se u Hrvatskoj druži. Tako da je tu zapravo nemoguće da se netko od nas... Ako vi kažete 30-40 ljudi završite fakultet na godišnjoj razini, onda to... Taj smjer. Da, ali to meni se ne čini tako mali broj ljudi da se sve svodi onda na nekakva 3-4 imena koja se tu pojavljuju, vi sami kažete, evo malo... Pa svako se raspline u nekom svom, svako ima neke afinitete. Dosta vam tih ljudi ode zapravo u inozemstvo i završi vani doktorate, odlaze vani, borave vani. No, međutim, da se vratim na ovo vaše pitanje, da, vi ako pogledate moj životopis, dakle, od, ne znam, Hrvatske narodne banke, gdje sam bio pripravnik i stipendist, do Raiffeisen banke, gdje sam bio glavni ekonomist, pa zatim pomoćnik ministra u financijama, pa državni tajnik, tu u nekakvim razdobljima, pa sam radio u Partner banci, pa opet u Narodnoj banci. Dakle, vi u tom kontekstu imate jedan vrlo uski krug mogućnosti da radite u Hrvatskoj i onda radite naravno u određenim institucijama i krećete se među određenim ljudima. Međutim... Dobro, sad ne mogu biti jako zločiste reći da ste onda tako upoznali svoju suprugu, jer ona recimo isto je bila državna tajnica, odnosno u Ministarstvu gospodarstva kad je bila gospođa Dalić. Dakle, kad ste vi imenovani šefom HANFA-e. Dakle, ona vam previše, se... znači što vas, jednostavno previše tih nekakvih rodbinskih, prijateljskih veza na nekim važnim mjestima gdje se onda kad se dogode ovakve stvari poput Agrokora, naravno dolaze pod povećalo javnosti, ljudi gube povjerenje u tome hoće li, što će tu biti presudno za nekakav rad i određene odluke. Pa ja mislim zapravo da kad govorite o ovom dijelu, dakle, povjerenja, ja mislim da treba gledati rezultate. Rezultati rada moje, rezultata rada moje supruge. Dakle, tu u cijeloj našoj karijeri nema apsolutno nikakve mrlje, niti bilo kakve najmanje moguće primisli zapravo da nešto ne bi bilo napravljeno kako treba i da nešto ne bi bilo profesionalno. Dakle, da se tu vrazi. Dakle, ako čovjek radi svoj posao profesionalno, čestito, doktorira, magistrira, napravi, dakle, moja supruga je u administraciji prošla 3 natječaja. 3 puta je bila na natječaju. Dakle, bila je zamjenica državnog tajnika, pa se onda to profesionalizirala, pa išla na natječaj. Pa je onda bila pozvana od potpredsjednika Grčića da vodi agenciju za financiranje i ulaganje u fondova, pa je
to isto pretvoreno u profesionalnu funkciju, popet išla natječaj. Dakle, osoba koja od pripravnika, dakle, kontinuirano, stalno propitivana, i onda vi pitate da li netko, dakle, zar čovjek ne može čestito, odgovorno, profesionalno raditi svoj posao i biti ovoga s nekim u određenom odnosu? Ja moram priznati, ne vidim tu nikakav problem. Ali, dakle, to je... Ne vidite problem, ali javnost to propituje, isto kao što je propitivalo. A ja vam sad objašnjavam, dakle, radi se o profesionalnom obavljanju vlastitog posla. Ako netko primijeti da netko profesionalno, odlično, izvrsno radi svoj posao, a ovoga, zašto ga ne bih htio imati u svom timu? Zar vama to isto tako? Sami smo razgovaramo o tome, dakle, želimo konkurenciju, želimo ljude koji rade svoj posao kako treba, i onda ih želite imati u svom timu. Tako i vlada želi imati, dakle, gospodin Plenković, pa prije toga drugi predsjednici vlada su nju imenovali za određene funkcije jer su htjeli da ona tu radi. Isto tako i mene. Mislim, sasvim odvojenim, dakle, ona se bavi EU fondovima, dakle, da se razumije, ne bavi se uopće financijama. Ja se bavim financijama sasvim drugim vidom posla. Jasno, ali kažem, uvijek postoje neki uski krug ljudi, odnosno pitanje, postoje li recimo i neki drugi ljudi koji su mogli napredovati, koji imaju iste kvalifikacije. Dakle, niko ne dovodi u pitanje u ovom konkretnom slučaju kvalifikacije vaše supruge, ali ista situacija se preslikala i na slučaj gospodina Marića, odnosno njegove sestre, gospođe Orlovac, za koju se propitivalo je li baš trebala biti, napredovati u ovom trenutku kada je njen brat ministar financija. Međutim, prije nego što nastavimo s ovom pričom, poslušat ćemo jedan mali isječak, kratki tona gospodina Marića kada je u pitanju ovaj slučaj. Meni su mnogi ljudi zapravo i sugerirali kada se sastavljalo upravno vijeće HANFA-e, zašto ne predložim sestru. Vrlo sam jasno rekao da ne želim niti njoj, niti sebi tako nešto priuštiti da bi ušla na tako jedno visoko mjesto. Ovo je mjesto direktorice, dakle, nije mjesto upravnog vijeća, dakle, čelnih ljudi HANFA-e, nego ispod toga. Čuli smo što je rekao gospodin Marić. Prije toga je objašnjavao, dakle, niko ne dovodi u pitanje stručnost gospođe Orlovac. Ali ovdje je još nešto rekao gospodin Marić. Meni su negi sugerirali da predložim svoju sestru u upravno vijeće HANFA. Sad se tu postavlja pitanje načina koji neko može napredovati. Brat je u ovom slučaju ministar financija. Dakle, opet se propituje način na koji se ljudi neki napreduju u određenim institucijama. Onda se postavlja pitanje je li to zato što... Što bi se dogodilo da je recimo gospodin Marić nazvao sada nekoga i rekao, evo, ja ću predložiti moju sestru, je li to sporno? Pa gledajući, ta situacija je izbjegnuta, ali uopće da neko je sugerirao da bi ako tako nešto moguće i da je očekivano, jer... Teško mi je komentirati ovo što je gospodin Marić rekao, najbolje da on to objasni, ali u svakom slučaju takav način napredovanja nije kriterij niti u HANFA-i, niti bi trebao biti općenito kriterij. Radi se o tome zapravo da gospođa Orlovac, ono što smo rekli, 20 godina se bavi osiguranjem, 10 godina radi u HANFA-i, vrijedno radi u HANFA-i, bila je zamjenica direktora. Zapravo, kada gledate po senioritetu, ona zapravo i spada u skupinu, najužu skupinu ljudi koja bi trebala voditi taj sektor, i apsolutno da, budući da posebno je radila zapravo jako vrijedno na ovom zadnjem izmjenama zakona o osiguranju, na ovoj direktivi za transparentnost, odnosno za IDD distribuciju osiguranja. Dakle, žena koja taj posao radi zbilja korektno i kako treba. I mi smo radili reorganizaciju i nije napredovala samo ona. Dakle, to treba isto razjasniti. Nije napredovala samo gospođa Orlovac, nego je napredovalo 5 direktorica iz HANFA-e, koji su prije radili na nižim pozicijama, neki na vrlo niskim pozicijama, pa smo ih primijetili zbilja da su vrlo vrijedne i da imaju mogućnost pridonijeti tom poslu, i podigli smo i dali smo im priliku zapravo da sada u ovom nekom novom okruženju, novoj organizaciji HANFA-e zajedno s nama naprave nove iskorake i nove poslove. Dakle, radi se o tome da nije samo ona uznapredovala, nego uznapredovalo 5 drugih ljudi. Jasno, ali kažem, uvijek se povlači ta konekcija s tim što ste vi rekli, bile u najužem izboru, znači da je bilo još, i vjerujem da u HANFA ima i puno drugih kvalitetnih ljudi, i onda kada vam se dogodi ovakva situacija da napreduje i sestra, onda vi danas morate objašnjavati zbog čega je to tako, mora objašnjavati ministar financija. Dakle, treba li se uopće dovoditi u tu situaciju?
To se pa, pitam. Da, to je zanimljivo pitanje, jako dobro pitanje. Dakle, ja bi trebao zapravo prekrižiti gospođu zato što je njen brat ministar financija. To mi želite sugerirati. Ne? Dakle, neko ko je kvalitetan, ko je dobar, ko može napraviti nešto za Republiku Hrvatsku i za sektor osiguranja i obaviti posao kako treba, ja trebam prekrižiti zato što je nečiji brat i sestra. Pa dobro, nije gospođa Orlović bila prije toga na nekoj lošoj jako poziciji, pa da jednostavno se izbjegnu ove sve konotacije, objašnjavanja, jednostavno radi nekog dobrog ukusa, jer ovo je sad stalno popitivanje, tim više što gospođa Orlović u ovom trenutku je zadužena i za faktoring. E sad, znate što je sad sljedeće moje pitanje? Dakle, vi znamo i svi znamo činjenice da recimo gospodin Marić kao ministar financija prolongirao prilagodbu društava, faktoring društava na ovom zakonu, o čemu naravno pisala i Martina Dalić u svoj knjizi, dakle ne samo on nego prethodni ministar financija, dakle puno duže je trajala ta prilagodba faktoring društava nego što je to trebalo i nego što je bilo predviđeno zakonom. Razumijete, sada je tu... Da, ja vam na to nemam odgovor zašto je 30 mjeseci to odgađano, dakle to je odgađano koliko se ja sjećam u dvije vlade se to odgađalo i po meni je to bilo potpuno nepotrebno i neprimjereno i trebalo je to puno ranije pustiti da se takav jedan zakon primijeni u potpunosti. Moram priznati, meni bi danas bilo puno lakše provesti određene stvari i možda bi rezultati HANFA-e bili puno jači da je zakon bio implementiran. Međutim, zakon nije bio implementiran. O tome je odlučio Hrvatski sabor na prijedlog vlade i mi u tom kontekstu imamo ograničenje. Napominjem, gospođa Orlovac je postala direktorica od 1.11. ove godine, dok je sektor faktoringa potpuno ispuhao se, odnosno u njemu više nema ništa što bi imalo tu značajne veze sa Agrokorom. To se svelo na trgovanje koje je pet puta manje, odnosno na promet koji je pet puta manje nego što je bio 2016. i 2017. godine. Svelo se na nekih 6 društava, dakle društva su ili izašla, dakle delicencirala se, više nisu faktoring koja su to radila, ili su se spojili s bankama i to je zapravo tržište je postalo čisto što se toga tiče. Da riješimo još ove veze i vezice, pa ćemo krenuti na druga pitanja. Dakle, komunikacijski ured Colić i partneri angažirani su od rujna i u HANFA-i. Imate svoj ured odnosa s javnošću. Međutim, angažirali ste upravo i PR agenciju koja je i radi za Agrokor. Gospođa Kristina Laco je radila i za ministricu gospodarstva i ponovo dolazite u taj trokut HANFA, gospođa Dalić, Agrokor, se objedinjava jedna agencija. Zbog čega baš ta agencija? Pa radi se o tome zapravo da oni nisu angažirani za ovo što ste vi rekli. Dakle, oni ne rade PR za HANFA. To ste ispravno rekli. Mi imamo ured, odnosno u uredu upravnog vijeća se nalazi osoba koja se bavi sa PR-om, a oni su angažirani za izradu komunikacijske strategije. Dakle, samo za izradu komunikacijske strategije, dakle, sveobuhvatnog dokumenta koji treba, vrlo dobro znate, ne trebamo objašnjavati što je komunikacijska strategija, koji nama treba dati odgovor kako je stanje i u kojem pravcu i kako raditi u budućnosti. I to je jednokratni posao i zapravo ni uopće ne radi nikakav PR. Što god radili, je li baš to jedina agencija, pa, jer kažem, znači HANFA koja se bavila i istragom i nadzorom svih spornih elemenata u slučaju Agrokor, angažira agenciju koja je tamo i radila i radi krizno komuniciranje. Dakle, opet je pitanje mogućeg potencijalnog sukoba interesa od svih mogućih agencija. Kažem, čisto da izbjegnete uopće tu nekakvu konotaciju. Jesu oni baš sada eto najbolje na svijetu i bez jedine agencije koju ste vi mogli angažirati za medijsku strategiju? Oni su se na natječaj na koji smo se mi javili sa najboljim referencama i sa najboljom cijenom. I mi smo u tom kontekstu ovoga njih izabrali. Dakle, stvar je bila potpuno transparentna i otvorena i tu nije bilo nikakvih drugih razloga zapravo da njih se opet iz tog razloga ignorira, da ne bi mogli taj posao ovoga obaviti. Ljudi su započeli, obavili posao, završili ga. To je potpuno odvojeno i uopće nema nikakve veze sa bilo kojim dijelom posla, nadzora i tako dalje. Dakle, nadzorni posao koji obavljaju ljudi u supervizijskim sektorima koji su tamo ovoga vode to u slopu upravnog postupka, nema nikakve veze sa dijelom koji se odnosi na odnosi s javnošću. Dakle, nije uopće sporno ta konotacija koju javnost propituje zbog čega, kažem, ta agencija. Nije vam sporno ja vam to, i...
ne, nije mi sporno jer, kažem, ljudi su obavili profesionalno svoj posao, tu nema nikakvog, nema nikakvog spoja informacija koje bi mogle dovesti ovo što vi govorite o nekom sukobu interesa, da neko, ja uopće zapravo ne znam što mislite tu pod sukobom interesa, da neko nekog utječe ili da neko dobije neke informacije, ne znam na što mislite. Sve što ste nabrojali moguće uzeti u obzir. Da, ali toga nema, uopće tog linka nema, dakle tog spoja nema, ljudi dođu, obave, naprave taj posao projektno i odu, mislim tu nema nekakvog dugotrajnog ostanka da bi oni sad imali pristup bilo čemu što bi njima ovoga moglo dovesti do takve nekakve situacije. Dobro, spominjali smo već faktoring društva, nedavno izašao je novi pravilnik, sva što smo mogli naučiti iz slučaja Agrokor, dakle što se u tom pravilniku mijenja i na koji način zapravo. Da, ovo što ste rekli, dakle, zakon o faktoringu je već dugo na snazi i zapravo prethodna uprava nije našla za shodno da donesete neke pravilnike. On istina, dakle, samo jedan članak zakona je bio svake godine prolongiran, a to je bilo da se oni ne moraju uskladiti sa zakonom, ali zakon je sam dao mogućnost da se stavi okvir unutar kojeg će se zapravo taj dio regulirati. I mi smo donijeli ta dva pravilnika. Jedan je pravilnik o izloženostima, dakle da se faktornim društvima onemogući da budu previše izložena određenim, znači, društvima. Znači, koliko je toga neka gornja granica? Nešto slično. Dakle, ona ovisi o veličini društva i ovisi zapravo o bilanci društva, dakle i sektoru u kojem se to nalazi, tako da radi se o nizu nekakvih parametara. No, međutim, to je vrlo slično onome što ima Hrvatska narodna banka za banke, dakle velike izloženosti prema grupacijama, da ne mogu biti takva da ugroze poslovanje društava. Tako da je takav pravilnik donesen ranije. Naravno, društva ne bi trebala nužno, budući da se nisu morala prilagođavati i ga primjenjivati, ali bilo bi jasno zapravo da pravilnik propisuje velike izloženosti prema određenom društvu. Drugi pravilnik je vezan za upravljanje rizicima, gdje smo zapravo faktoring društvima nametnuli obvezu da moraju imati pravilnike interne za upravljanje rizicima i da se moraju više posvetiti tome da upravljaju rizicima. Treba uzeti da faktoring, za razliku od banaka, nema situaciju da imate štediše koje vi morate štititi, ali ovdje štitite zapravo sustav da se ne dogodi ovakva malverzacija kakvu smo nažalost imali ovdje. Samo koliko se onda oni mogu maksimalno izložiti, ajmo to tako reći? Dakle, mogu se, ovisno o veličini, 30 do 40% se mogu izložiti prema jednom grupaciji jednih klijenata. Kriza u Agrokoru naravno da je ostavila traga i na tržištu kapitala, međutim to tržište kapitala i nakon one velike krize 2008. godine, ovih posljednjih 10 godina nije se baš nešto potpuno oporavilo. Guverner Vujčić kaže bit će oporavak jako spor. Slažete li se s tom njegovom prognozom? Pa mi smo danas zapravo u situaciji da je tržište već zapravo na razinama kojim se ne može nikako izvući van već 10 godina. Dakle, 1700 bodova je vrijednost Crobexa. Dakle, to je najniže u nekakvih, čini mi se, 5 ili 6 godina i mi se tu zapravo nalazimo u cijelo vrijeme pod udarom različitih, ne znam, imali smo dugotrajnu recesiju od 6 godina, onda smo imali uvođenje poreza na kapitalnu dobit, pa sada ova situacija s Agrokorom gdje se zapravo sa tržišta su se izbrisale dionice u koje su hrvatski investitori, posebno mali investitori, jako vjerovali. Naravno, kad vi ostanete bez dionice u koju jako vjerujete, onda u tom kontekstu i više nemate volje za ulaganja. Iako Hrvatska zapravo ima jedan fenomen, a to je da ima izuzetno puno dionica na tržištu, dakle preko 150 dionica koje vrijede 450 milijardi kuna, dakle 123% bruto domaćeg proizvoda, i Hrvatska je tu među usporedivim zemljama daleko, daleko ispred svih. To je naravno posljedica tamo iz 2002. kada su se mnoge kompanije morale listati na službeno tržište, no međutim taj potencijal nije ni malo iskorišten. On je sada najviše zbog gubitka povjerenja. Smatramo zapravo i vidimo da je to povjerenje jako narušeno i to vidimo iz razgovora sa ljudima koji žele investirati na tržište. Niti se onda ni strani ulagači ne žele vratiti, a s druge strane nema nekakvih svježih situacija, nekog svježe inicijalne javne ponude, svježeg IPO-a, nečega što bi tržište podiglo na razinu zapravo da ponovno krene se trgovati i da se pokaže atraktivnost i da se malo skrene pozornost na tržište. To je ono što nam jako fali. Prije nego što još nastavimo oko ovog samog tržišta kapitala, isto je jedna zanimljiva situacija što se tiče Zagrebačke burze. Dakle, vidimo da gospodin Milan Horvat okrupnjuje preko svoje tvrtke dionice burze i priprema je navodno
za prodaje nekom jakom stranom financijskom partneru. Međutim, svi znamo da je Milan Horvat osoba koja je bila povezana, jedna od ključnih ljudi u aferi Spice koja još nije dobila svoj pravosudni pravorijek. I sada je opet pitanje tog povjerenja osoba koja je bila tako u jednoj velikoj aferi financijskoj, se tu pojavlja kao neki važan igrač zapravo na Zagrebačkoj burzi. Koliko je tu sad to povjerenje opet se može narušiti? Da, zanimljivo ovo što pitate. Naime, burza kao takva kotira na tržištu. Dakle, ona kao takva, svatko od nas može otići na burzu i kupiti dionicu Zagrebačke burze. Dakle, burza kao takva je na tržištu slobodna za kupnju i prodaju i određeni dioničari su odlučili prodat i određeni kupci su odlučili kupiti. U ovom slučaju tvrtka Euronext C, koji je vlasnik Malezijac, koji je odlučio zapravo investirati. On je u toj investiciji, sukladno zakonu, došao do razine ispod 20%, koja od njega traži da se HANFA-i i regulatoru prijavi i zatraži status kvalificiranog ulagatelja. On je stao sa trgovanjem, dakle više ne kupuje, jer više ne smije kupovati, jer sve te dionice koje on bi kupio zapravo ne bi imale pravo glasa. I on je u tom kontekstu, očekujemo zapravo od njega da nam da aplikaciju za status kvalificiranog ulagatelja. Tu se, ovo što se spomenulo, nalazi i gospodin Horvat, koji, koliko je meni poznato, nema ni jednu pravomoćnu presudu. Dakle, opet se radi o tezama i svemu skupa, na što, nažalost, opet ne možemo utjecati. Opet vam kažem, HANFA donese pravorijek, taj pravorijek, ako se drugoj strani ne odgovara, on nas može tužiti i onda sud odlučuje. Dakle, u tom kontekstu mi moramo uzeti sve elemente koje imamo. Dakle, za gospodina Horvata koji je njegov status i za tog inozemnog investitora koji je njegov status, međutim, oni su sad stali ispod 20% i dalje ne kupuju i dalje ne stiču. Tako da ćemo vidjeti, mi tek trebamo dobiti njihovu dokumentaciju, tek trebamo ispitati porijeklo novca i sve reference gospodina Reksa, čini mi se, koji je vlasnik Euronext-a. Dakle, mi u tom kontekstu moramo još puno posla obaviti da bi oni mogli krenuti u ovo što ste vi rekli, akviziciju potpunu burzu. Tako da situacija na burzi je takva kakva je. Dakle, imamo velike dioničare u smislu njega, mirovinskih fondova, EBRD-a i slično. I tu je situacija još uvijek takva da burza funkcionira na način da vlasnička pozicija je izmijenjena, ali nije na način, dakle, da bi sada došlo do promjene koja bi narušila bilo kakvo povjerenje. Treba reći da je, dakle, nama burza pod posebnom skrbi HANFA-e u smislu nadzora, jer ona je dio infrastrukture, isto kao SKDD, i u tom kontekstu mi moramo paziti, naravno, da burza ne dođe u ruke bilo kome ko bi mogao narušiti integritet Zagrebačke burze. Spomenuli ste sad i mirovinske fondove na ovom nedavnoj konferenciji Buđenje tržišta kapitala. Nekako ste prozvali vrlo izravno mirovinske fondove da plivaju u novcu, ali da eto ništa s tim novcem dalje ne rade. Pa da, to je točno. Dakle, naši mirovinski fondovi imaju izuzetno veliku poziciju gotovine. Dakle, mirovinski fondovi sve skupa se približavaju iznosu od 100 milijardi kuna što se tiče obveznih, dakle, ove koje mi moramo ulagati, a još i dobrovoljni imaju 5 milijardi kuna. Dakle, da govorimo o jednom vrlo velikom iznosu novaca koji je njima na raspolaganju i koji oni trebaju investirati i ulagati. Istina je da oni imaju veliku gotovinu. Oni povremeno kupuju i pojavljuju se na burzi kao kupci, ali se nikad ne pojavljuju kao prodavatelji, jer oni to kupe, stave u svoj portfelj i nemaju potrebu prodavati, posebno zato što ni cijena ne raste. A s druge strane, dolazi im nova gotovina, odnosno novi uplate koje uplaćujemo svi mi skupa iz svojih dohodaka u fondove. Tako da oni nalaze neke druge aspekte u koje žele financirati. Možda će to skupljanje gotovine zapravo završiti jednog dana u nekom drugom projektu infrastrukturnom, nekom IPO i nečem trećem što se bude na tržištu pojavilo. Dobro, ali neke sugovornika na toj konferenciji rekli su da upravo banke kontroliraju mirovinske fondove, što bi na banke trebalo isto... Da, banke su vlasnici mirovinskih fondova, to je točno, osim u dijelu koji imamo kod PBZ Croatia osiguranja, sve ostalo su vlasnici tri banke u Hrvatskoj, tri bankarske grupacije i u tom kontekstu naravno da banke se vode nekim svojim interesom. No, međutim, i ova promjena zakona je pokazala zapravo da mi želimo pokazati da se ipak radi o javnom novcu.
Dakle, novac kojim oni raspolažu ipak je javni novac, odnosno novac koji mi uplaćujemo i koji dolazi po zakonu u te fondove i da na neki način tu treba voditi jednu odgovornu politiku. Novim zakonom o obaveznom osiguranju u propisima o mirovinskim fondovima bit će moguće ulagati i u start-upove. Bilo je tu u javnosti dosta polemika oko toga koliko je to rizično i tu će HANFA imati doista vrlo važnu ulogu. Je li to taj rizik i kako ga zapravo spriječiti s obzirom da, kažem, bilo je dosta tih nekakvih bojazni koji start-upovi ne možemo se igrati na taj način sa novcem? Dakle, ulaganje u start-upove neće biti izravna. Ona će ići preko određenih platformi koje će opet HANFA odrediti. Dakle, mi ćemo odrediti pravilnikom koje su to platforme preko kojih koje će se priznati da se ide u takve investicije. Što znači da ako se na tu platformu jave određeni start-upovi, onda će oni ipak to morati objasniti što će raditi, kako će raditi, kojim će se poslom baviti i slično. Istina je, start-upovi su vrlo rizično ulaganje, ali ovdje se radi o malim pod navodnicima novcima za mirovinske fondove kojima će oni moći ipak, ja vjerujem, dati možda impuls nekom novom Rimcu, nekom novom MATLABu, nekim novim kompanijama koje će na hrvatskom tržištu ovoga jednog dana biti zapravo ponos i nešto što Hrvatskoj u tom kontekstu treba. Dobro, vi imamo jednu pozitivnu priču oko start-upovima i onih koji su, i sami ste rekli, dosta rizični. Dakle, kad govorite o nadzoru HANFA-e, kažete donijet ćete taj pravilnik. Dakle, možete li možda samo naznačiti na koji način će se taj nadzor povećati, odnosno kako kontrolirati taj rizik? Pa rizik ćemo upravo tako kontrolirati što sam, kako sam i objasnio, dakle izlazak na platformu, izlazak kroz platformu, odnosno ulaganje kroz platformu, znači da startup mora puno detaljnije, jasnije i preciznije objasniti što i čime će se baviti. Neko može ovako osnovati startup pa vi uložite bez ikakve kontrole u njega, on bi se sad bavio razvojem neke nove tehnologije. Ovdje ipak će se morati detaljno objasniti čime će se dakle ni te platforme ne žele na sebe privući startupove koji su neozbiljni, koji će se baciti novac kao bunarne. Oni žele zapravo imati situaciju da se tamo nalaze buduća poduzeća, dakle startupovi koji će ipak imati određenu perspektivu. Kada govorimo o samom mirovinskom sustavu, imali smo sada mirovinsku reformu koja kreće od sljedeće godine. Kako vi gledate na budućnost mirovinskog sustava? Je li on održiv? Što bi tu trebalo? Je li ovo zapravo reforma u pravom smislu te riječi? Pa, za HANFA je bilo izuzetno važno zapravo da se održi mirovinska reforma koja je započeta 2002. godine. Dakle, da sustav od dva stupa, dakle prvi stup i drugi obvezni stup plus treći dobrovoljni, ostane i zaživi i dalje. Dakle, da se one napusti. Jer ta važnost individualizirane štednje je ključna ne za one koji danas odlaze u mirovinu, nego zapravo za one koje će tek za 25 godina... Onda vas je vjerojatno od ovog prvog predloga možda malo zaboljala glava, jer je bilo dosta upitno hoće li opstati drugi mirovinski... Da, to mi smo bili prilično zabrinuti, ali nam je izuzetno važno ono što je svakome od nas koji gleda i kad primimo ove neke SMS-ove, mailove i slično, na kojima vidimo da se akumulira ipak neka naša osobna individualna štednja koja se može i naslijediti ako se nama, ne daj Bože, nešto dogodi prije mirovine, da može se i nakon umirovljenja, ovisno o shemi koju se uzme neko naslijedi, to ostaje nekakav kumuliran novac iza nas. Mislim da taj jedan osjećaj da se vi brinete o nekom svom novcu za budućnost je izuzetno važno da se počne ugrađivati u ljude kako bi u budućnosti ne bi očekivali da država vam samo rješava te probleme. Nažalost, država ima ograničeni kapacitet, ima druge obveze, dakle od zdravstva, obrane i tako dalje. Dakle, ima niz drugih stvari kojima se država mora baviti, ne samo s mirovinama, i u tom kontekstu onda ta individualizirana štednja daje taj jedan osjećaj, dakle da vi imate određen novac. Ono što je meni isto važno, dakle taj treći stup, da se treći stup potpuno porezno rastereti. Do sada je bilo, ako ste za one uplate koje vam je uplaćivo poslodavac u treći stup, ste kad ste odlazili u mirovinu morali platiti porez. I u tom tekstu onda ljudima naravno je to bilo neisplativo, jer su mislili što ću sad plaćati porez dva puta, i onda u tom kontekstu je ovim zadnjim poreznim izmjenama to maknuto. Uklonjene su naknade za ulazne, za ulazak u treći stup. Dakle, želimo učiniti treći stup što je god moguće više atraktivnijim, da ljudi shvate da taj novac koji žele potrošiti ne mogu potrošiti cijeli, nego dio
makar on bio 100 kuna mjesečno ili 500 koliko ko može, dakle se treba izdvojiti u taj mirovinski fond. Plus onda država na ušteđene novce daje zapravo poticaje kojima svake godine vam dodaje na vaš račun. I sada smo naravno nešto podigli tu razinu na 55 godina za isplatu, ali to je samo za nove ugovore, za ove stare ugovore i dalje će isplata moći već ići nakon što navršite 50 godina. Dakle, oni koji žele uplaćivati dalje mogu i dalje. To na početku izgleda ovako vrlo, kako da kažem, ne izgleda puno, ali kad se čovjek nađe u nekim godinama pred mirovinu pa vidi da se skupilo na nekakvom računu nekakvi novci s kojima može onda raspolagati i koji mu mogu povećati mirovinu i smanjiti tu situaciju da ima malu mirovinu, sigurno je nešto što. Dobro, ali s obzirom zapravo na nekakva demografska kretanja, na nekakvo predviđanje kako ćemo zapravo se teže održavati ovakav sustav kako je trenutno posložen, ili zapravo budućnost upravo u tom trećem mirovinskom stupu, odnosno i životnom osiguranju, da se možda ne treba ni previše oslanjati na ove neke varijante koje, kao što bi se reklo, sami se ne pobrinete za svoju budućnost. Znam da vjerojatno mlađi ljudi ne razmišljaju pretjerano o toj situaciji, općenito nekako financijska pismenost u Hrvatskoj nije na nekoj velikoj razini, ali se taj ni treći stup ne promovira dovoljno, odnosno ljudi koji ga žele ili si ne mogu možda priuštiti zbog toga što im je su životne okolnosti takve da ne mogu, kažete, možete 100 kuna, nekome to možda sitnica, nekome jako puno, a s druge strane nisu bili ni dovoljno poticani zapravo ljudi da ulažu u treći stup, jer kažem, nije tu bilo nekog obrta novca akumulirano na koje možete računati kad zaista odete u mirovinu. Da, mi smo sada ovom izmjenom zakona i društvima za upravljanje mirovinskim fondovima naložili da moraju određena sredstva uložiti u financijsku pismenost, upravo što ste rekli, kako bi budući umirovljenici, mlađi ljudi bili što je god moguće više sigurni u to u što ulažu, kako ulažu, što bi trebali, zašto je to važno i tako dalje. Naravno da je mladim ljudima izuzetno teško pobuditi tu svijest, ali s vremenom to sjedne i dođe na svoje mjesto. Kada me pitate o održivosti, naravno, demografska situacija je takva koja nas vodi u tome da je omjer radnika i mirovina sve nepovoljniji. Ona se sad nešto sitno popravio zbog novih zapošljavanja koje smo imali u posljednjih nekoliko godina, no međutim, on još uvijek je zapravo u situaciji da moramo biti izuzetno oprezni i osigurati zapravo to da ljudi što je god moguće više individualno štede i da se što manje oslanjaju na ovaj prvi stup. Ovi dodaci naravno su učinjeni zbog toga da bi se ispravila određena nepravda, no međutim radi se o tome da dugoročno, ako se gleda mirovinski sustav, on bi se mogao u ovom kontekstu trostupnom održati i dakle ne doći u situaciju, to je pokazala čak i analiza Europske komisije, da Hrvatska u tom kontekstu ima šanse. Dakle, treba je reći da mi smo jedna od rijetkih zemalja koja je uspjela sačuvati taj drugi stup. Ja često kad se nađem sa svojim kolegama koji su iz regije i iz središnje Europe, kada razgovaramo o mirovinskim fondovima, da su oni izuzetno zapravo iznenađeni time da mi imamo takav jedan potencijal, jer su oni vrlo često odustajali od toga, dakle primjer Mađarske, Slovačke, Poljske, no međutim sada se njihove vlade vraćaju nazad na to i uvode, ajmo reći, neki hibrid između drugog i trećeg stupa, nije ni ovaj čisti drugi naš, niti treći, neke hibride uvode. Želim reći da se taj trend ponovno vraća. Mi smo imali jednu veliku sreću zapravo da su prethodne vlade ipak odlučile sačuvati taj drugi stup i zato kažem, meni izuzetno važno da se ovaj drugi stup sačuvao i treći, da mi u tom kontekstu možemo dalje krenuti imati održivi mirovinski sustav. Ali jedva se održao, bitno je da je. Gospodine Žigman, hvala vam puno na gostovanju u današnjoj točki. Hvala vam na pozivu. Ministre, dobar dan i dobrodošli u Točku na tjedan. Dobar dan vama i dobar dan vašim gledateljima. Stiže Božić, no za radnike Uljanika nema rješenja, što im možete poručiti? U ovom trenutku jedino što država kao legitimni korak može. Dakle, osigurana je i treća minimalna plaća za radnike i Uljanika i 3. maja u nadi da ćemo do tada iskristalizirati model temeljem kojeg bismo u okviru pronalaska adekvatnog strateškog partnera krenuli zajedničkim snagama, dakle uprava i strateški partner, u izradu jednog kvalitetnog programa restrukturiranja u kojem, siguran sam, neće biti prisutan model u kojem će država
niti moći, niti smjeti participirati u tom restrukturiranju sa 100%-nim iznosom. Dakle, moramo se okrenuti strateškom partneru koji financijski može uz državu pratiti model financijskog restrukturiranja, ali isto tako strateškog partnera koji će osigurati kontinuitet brodogradnje i u Puli i u Rijeci. Dobro, ovih dana izašao je zanimljiv jedan tekst, činilo se kao da je to nešto što je i gotovo i prihvaćeno u Ministarstvu gospodarstva, dakle i strateški partneri uprava predlažu privremenu i stalnu nacionalizaciju brodogradilišta. Što bi to trebalo značiti, što vi mislite o tome, kakav je to prijedlog? Ja sam u ovih nekoliko dana pratio i intervjue strateškog partnera koji je u ovom trenutku kvalificiran u smislu odabran od strane uprave, ali i nove uprave. Nigdje se nije spominjala riječ nacionalizacija. Dakle, meni se dogodilo tokom ovoga tjedna, nakon dugo, dugo vremena po prvi puta, da i strateški partner, a i sama uprava dođu na sastanak u Ministarstvu gospodarstva sa konsenzusom. Koliko god taj konsenzus bio loš i za državu i za ministarstvo neprihvatljiv, ali ipak se dogodio. Dakle, u nekoliko proteklih tjedana imali smo jednu dosta konfuznu situaciju u kojoj je uprava zagovarala jedan model, od uprave odabrani strateški partner jedan drugi model. Dakle, zadnja inačica programa restrukturiranja svodi se na činjenicu da u ovom trenutku Uljanik kao trgovačko društvo, govorimo o Uljanik grupi, ne može iznaći financijska sredstva da bi na bilo koji način kao dionik u procesu restrukturiranja dala svoj financijski doprinos, ali isto tako, prema riječima gospodina Končara, odabrani strateški partner nije u ovom trenutku da li u stanju ili nema želje financijski pratiti model restrukturiranja. Dakle, jedini ko u ovom trenutku prema njihovim informacijama bi trebao započeti, sprovesti i završiti fazu restrukturiranja, bila bi država sa iznosom od otprilike 800 milijuna kuna, a nakon otprilike 5 do 7 godina Uljanik grupa zajedno sa odabranim strateškim partnerom polovice tog svog doprinosa vratila bi u državu. Dobro, ali od toga neće biti ništa, država na to neće pristati. Dakle, ne samo da država u takav model restrukturiranja neće ulaziti, dakle, on u ovom trenutku nije prihvatljiv niti teoretski za Europsku komisiju i špekulacije su da se u ovom trenutku uvodi neka korespondencija kako bi se komisiju nagovorilo da se verificira i odobri ovakav model. Ko vodi takvu korespondenciju? Pa ja čitam medijske napise koji daju izjave različitih dionika u ovom procesu. Dakle, mi smo u proteklih nekoliko dana vrlo jasno i decidirano rekli da je za nas ovakav model restrukturiranja neprihvatljiv. Za komisiju također, u dnevnoj komunikaciji. Oprostite samo, je li to definitivan neki plan restrukturiranja predložen, ili su to neki koncepti koji svaki malo stižu? Već javnost više ne zna što znači plan restrukturiranja. I... Tako je. Dakle, mi smo do sada imali, dakle do 13.7. do trenutka kada smo se odlučili jedan od tih koncepata poslati u Bruxelles, predložene tri inačice. Tri inačice od koje su dvije odbijene i treća koja nam je, mogu s punim pravom reći i zbog jednog vremenskog cajtnota i pritiska prema Europskoj komisiji, nekako uvjetovala da mi 13.7. se odlučimo jedan od tih koncepata koji je bio zaokružen i matematički, ja bi se usudio reći i relativno korektan, poslati u Bruxelles. Nakon što je 13.7. prvi prijedlog otišao na verifikaciju, stiglo je 50-ak razno raznih upita na koje je odgovarala uprava Uljanika zajedno sa strateškim partnerom koji su u stvari bili i dionici izrade takvog programa. Nakon toga došlo je do smjene uprave. Nakon toga nova uprava uvela je jedno novo razmišljanje i u korelaciji 50-50 došlo je do jednog vrlo interesantnog prijedloga. Dakle, on je također matematički bio korektan i ja ću se usuditi reći da je bilo partnera koji je financijski to mogao podržati, čak i za državu prihvatljiv. Dakle, dobro, tih 800, otprilike 800 milijuna eura u raspodjeli 50-50, no međutim, nakon što smo takvu inačicu analizirali na ministarstvu, došla je informacija od strane strateškog partnera da se sa tom analizom prekine, jer strateški partner u nju neće ući. Dakle, prema zadnjoj informaciji odabranog strateškog partnera, da on u ovom trenutku financijski nije spreman pratiti restrukturiranje, već da je spreman ući u tako
takozvane korištenje takozvanih kompenzacijskih mjera, te nakon pete ili sedme godine pola od potrebnog novca za restrukturiranje vratiti u državni proračun, ja mislim da takav koncept u komisiji proći ne može. Mislim da u ovom trenutku je neprihvatljiva činjenica da bi država nakon što je platila sva potrebna jamstva za one brodove za koje ili od kojih su se uzimala jamstva, odnosno uzimali predujmi i dizali krediti, dakle nakon što smo platili jamstva za te brodove za koje smo sigurni da se graditi neće, pa čak i za jedan dio onih brodova koji su u ovom trenutku na opremnoj obali i u dosta visokoj fazi su realizacije i izgradnje, borimo se za otprilike 124, odnosno 126 milijuna eura još uvijek neplaćenih jamstava za jedan od brodova za koji postoji velika mogućnost da se brod izgradi i da se sa državnih skine s državnog proračuna pritisak za naplatu tog jamstva. Dobro, bila je ova cijela godina vrlo turbulentna. Da sad ne ulazimo previše u povijest, manje više ovo sve što govorite, znamo, slušamo svaki dan. Međutim, ono što je sad bitno je budućnost, odnosno pronalazak pravog strateškog partnera. Očito da to Danko Končar nije. Mislim, on je barem od početka transparentno govorio da ne želi uložiti ništa svoga novca i to tako je zadržano i do danas. Dakle, on je predložio da država to sve u 100% iznosu pokrije, što se neće dogoditi. Zašto toliko strpljenje sa Končarom? Dakle, gospodina Končara ili Kermas Energiju nije odabrala država. Državu se u trenutku kada je biran strateški partner u jednom, ja ću se usuditi reći, transparentnom javnom nadmetanju u kojem su stigle tri ponude, odabrana je jedna ponuda Kermas Energije. Podignuti kredit, dakle uz državno jamstvo 96 milijuna eura koji je trebao osigurati izradu kvalitetnog programa i jedan konsenzus strateškog partnera uprave i države oko modaliteta restrukturiranja. Nažalost, u ovih 11 mjeseci onakve inačice koja bi zadovoljila i državu i strateškog partnera i upravu, a prvenstveno i komisiju koja radi monitoring na korištenju državnih potpora, jednostavno nije došlo. Država je došla u ovom trenutku plativši gotovo cijelu ovu godinu ne samo plaće, već i dio dobavljača samoj Uljanik grupi. Dobro, država došla... preuzima taj dio otplate i servisiranja tih tekućih stvari i plaćanja u krajnjoj liniji radnicima plaća. Zašto onda se jače ne angažira u odabiru strateškog partnera? U ostalom, država je najveći pojedini dioničar. Dakle, država u ovom trenutku ne može i ne smije birati strateškog partnera. To je vrlo jasna uputa Europske komisije. Zbog toga je taj posao bio namijenjen upravi. Uprava se u jednom trenutku odlučila. Dobro, ali vi razgovarate sa potencijalnim strateškim partnerom. Sami kažete da imate intenzivne razgovore sa nekoliko ozbiljnih igrača trenutno. Znači, na neki način sudjelujete u tom procesu. Dakle, razgovarate, kažem dakle, se. Oni za nas, ja bih se usudio reći, pravi strateški partneri koji u ovom trenutku funkcioniraju ne u potpunosti na tržnoj osnovi, već i oni imaju određene svoje benefite koje im daju države i u Ukrajini i u Italiji, za nas su netko kod koga smo identificirali i želju i namjeru, ali i financijsku sposobnost. Dakle, mi smo i partnere potencijalne iz talijanskog Fincantierija i iz ukrajinskog Smart Holdinga proveli kroz brodogradilište, dali im priliku da vide u kakvim su kondicijama brodogradilišta i u Rijeci i u Puli i od jednog i od drugog partnera dobili pisanu namjeru da žele napraviti dubinsku analizu stanja u jednom i drugom brodogradilištu kako bi oni u jednom trenutku, a ne tako dugo, dakle kroz nekoliko tjedana, dali ozbiljne financijske ponude oko kojih bismo mogli početi pregovarati. Dobro, a dakle, uprava što se ne slaže s tim? Što uprava onda koja je zapravo... Ja u ovom trenutku ne tvrdim da se uprava s time ne slaže. Dakle, i uprava razgovara i sa jednim i sa drugim partnerom. Uprava razgovara, koliko ja imam informacije, sa još dva interesantna ponuditelja koji u ovom trenutku imaju svoju filozofiju na koji način restrukturirati jedno i drugo brodogradilište. Uprava je obavila razgovore sa jednom nizozemskom kompanijom, sa jednom njemačkom kompanijom i u ovom trenutku postoji iskaz interesa da se i oni na određeni način uključe u fazu restrukturiranja. S time da u ovom trenutku jedan od naručitelja brodova želi kroz ugovaranje 4, odnosno 5. broda taj svoj
te svoje ugovore staviti u prilog vlastitog doprinosa, gdje bi onda eventualno, da li sa gospodinom Končarem ili sa nekim drugim, se eventualno i on mogao pojaviti kao ozbiljan strateški partner u onom doprinosu od 50% koliko je potrebno da bi se rehabilitirala, ali odnosno oživjela. Ali sve to jako dugo traje. Vi sami kažete 11 mjeseci, to neko natezanje oko opće, da se vidi ko su ti strateški partneri, znamo što je odabrala uprava, ali znamo i kakav je stav gospodina Končara i dalje, to kažem, nema rješenja na vidiku, ne tako skoro, osim, kažem, ovog dubinskog snimanja. Vi ste rekli da će to potrajati par tjedana, pet tjedana. Dakle, to opet još jedno, više od mjesec dana. Konstatacija da taj proces dugo traje je potpuno točna. S druge strane, meni se, koliko imam prilike čuti kroz medije, od strane sindikata šalju poruke s kojima me se proziva zbog čega sam se ja uključio, odnosno ministarstvo uključilo u razgovore sa potencijalnim partnerima i traženje istih, razgovaranje i definiranje modela i uvjeta pod kojima su oni spremni ući. Ja bih vrlo rado, ja bih bio najsretniji u ovom trenutku da je uprava odradila taj posao, da uprava ima kvalitetno predloženo rješenje, da uprava ima partnera koji ima novca. Ali malo je to sad opet kontradiktorno. Prosite, sindikati traže da se država jače angažira. Vi kažete sad da sindikati traže... Mene, ako ste imali priliku čuti u ovih nekoliko dana, jedan od sindikalnih čelnika proziva zbog čega se ja uključujem u traženje strateškog partnera. To nije uloga ministarstva, to je uloga uprave. I ja se s njime u potpunosti slažem. Ako to nije vlada, odnosno ako to nije ministarstvo. Dakle, možemo čekati... Vi sad izračite jednog sindikalnog čelnika, ali puno njih traži pomoć države. Jučer je bilo, odnosno ovih dana je otvoreno pismo sindikata poslano i premijeru i predsjednici države koji kažu pomozite nam, ne možemo više, dajte nam neko rješenje, nek se odredi rok kada se treba donijeti plan restrukturiranja da se krene u brodogradnju. Tako je. Dakle, da pojasnim i to pismo, da pojasnim i te namjere sindikalnih središnjica ili sindikalnih organizacija u Rijeci i u Puli. Dakle, potpuno, dijametralno suprotno, zahtjevi i pozivi sindikata iz Pule i sindikata iz Rijeke. Ovisno o tome čije ćemo pismo analizirati i čije ćemo komentare danas ovdje analizirati, mogli bismo reći da li nam neko spori što smo se u ovaj proces uključili ili nas pod navodnicima neko hvali što smo polako počeli uzimati stvar u svoje ruke i sa željom i voljom da ovaj proces... Dobro, ne morate vi slušati sindikate. Trebalo bi država može imati neku viziju u kojoj mjeri se želi uključiti i koja je zapravo opće državna strategija prema brodogradnju Hrvatske općenito. Dakle, izrekli ste jednu fantastičnu rečenicu. Ne trebamo mi slušati sindikate, oni jesu dio socijalnog dijaloga, ali oni nisu ti koji su menadžment firme. Dakle, u ovom trenutku Ministarstvo gospodarstva i ja ponaosob razgovaram sa menadžmentom Uljanik grupe i sa novim predsjednikom uprave u želji i namjeri da se ovaj proces što je brže moguće definira kao jedan ispravan put restrukturiranja i da se u konačnici što je brže moguće pronađe onaj partner koji je spreman uz državu financijski pratiti restrukturiranje. Kažete što brže moguće, koji su to neki rokovi? Pa u ovom trenutku iskaz interesa od strane dva ozbiljna partnera veli otprilike unutar 5 tjedana. Ja se slažem s time, ali s time se mora složiti i uprava. Ako uprava u ovom trenutku misli ili je sigurna da sa partnerom kojega je odabrala ne može sprovesti kvalitetno restrukturiranje, na upravi je da donese novu odluku. U onom trenutku dok te odluke nema i nama kao ministarstvu, odnosno vladi, u ovom trenutku gotovo su vezane ruke. Dakle, mi smo pratili ovaj proces, financiraši gotovo sve plaće tokom ove godine. Financiraš si jedan veliki dio dobavljača koji su do jednog trenutka osiguravali repromaterijal da bi se barem jedan dio brodova kompletirao ili gradio. Dolazimo polako u situaciju gdje država ne da više ne može, nego jednostavno ne smije. Dobro, sad različiti su primjeri, pripremajući se za ovaj razgovor, naišla sam na jedan tekst stručnjaka za brodogradilište u Trstu, znamo da tamo sjedište ima najveći svjetski proizvođač kruzera i zainteresirani potencijalni strateški partner Fincantieri, dakle koji kaže da
je ipak nekim državama Europska komisija malo blagonaklonija, odnosno da dopušta da država na neki način vodi tu konce, da su tu malo ipak moramo postaviti, da trebamo znati što nam je neki strateški cilj, da to nije baš tako strogo definirano u odnosu sam Fikentieri je zapravo gotovo u 100% vlasništvu države. Znaju se izboriti za neke svoje ciljeve, šire se, dakle uspješne su brodogradilište. Dakle, u ovom trenutku nama je potpuno jasno da se unutar Fincantierija grade i rade brodovi koje naručuje talijanska vlada. Na takav ili slični način i hrvatska vlada, odnosno Hrvatska ratna mornarica ili bilo koji drugi brodarski operateri mogu doći u situaciju da pod određenim, možda čak i netržišnim uvjetima naručuju brodove za svoje potrebe, da li u jednom ili u svima brodogradilištima u Hrvatskoj. Da li će se to jednog dana dogoditi ili ne, ali u ovom trenutku Europska komisija takav modalitet subvencija od strane talijanske vlade prema Fincantieriju ne vidi kao neregularnu potporu. Dobro, onda što je naš problem? Zašto se onda mi, recimo, evo, spomenuli ste ratnu mornaricu, zašto bi se nama priječilo nešto što je Talijanima dozvoljeno? Pa nama se u ovom trenutku ne priječi. Pitanje je samo da li u ovom trenutku postoji potreba unutar Hrvatske ratne mornarice ili želja da se ide u određenu investiciju, kao što smo, evo, u ovih nekoliko dana u predmetu analitike nabave aviona. Pitanje je da li ćemo možda u jednom trenutku ući u rekonstrukciju i revitalizaciju Hrvatske ratne mornarice sa željom i namjerom da se ti potrebni brodovi za ophodnju Jadranom grade u hrvatskim brodogradilištima. Ja se nadam da će u jednom trenutku, ako se ta potreba pojavi, se to i dogoditi, a ne da se za takve stvari ili za takve potrebe brodovi eventualno naručuju brodogradilištima u našem okruženju. Dakle, ali pitanje je što država želi. Dakle, vi sad spominjete jedan drugi sektor, dakle, kolegu Krstičevića, je li mu to potrebno? Zašto već sada nemamo neke planove što je državi potrebno da se gradi, na koji način, koji su naši kapaciteti, o tome se radi. Čini se kao da cijelo vrijeme tražimo neku svoju nišu, u međuvremenu industrija nam propada, brodogradilišta su, vidimo u kakvom stanju. Dakle, ja odgovorno... Nedostali tu zapravo onako, ono, baš prava strategija. Ja odgovorno tvrdim, na onakav projekt. Način, kakav su se u zadnjih 30 godina brodovi gradili u Republici Hrvatskoj, je neprihvatljiv i neodrživ. Dakle, to svi znamo, da. Dakle, onda ne treba postavljati i neka čudna pitanja. Dakle, što mi u stvari želimo? Mi želimo i u ovom trenutku i u svim strateškim dokumentima brodogradnja ima svoje mjesto. Da ga nema, ne bi bilo Viktora Lenca, ne bi bilo kompanije koja je u ovom trenutku u vlasništvu gospodina Končara u Trogiru. Ne bi bilo brodo... Sva ta brodogradilišta imaju problema, prosim što s prekidom. Viktor Lenac isto čujemo da bi to moglo biti iduće brodogradilište sa velikim problemom. Ne znam koliko ste vi upoznati s time. Dakle, prema onim informacijama koje ja imam, u ovom trenutku i u Viktoru Lencu i u Brodosplitu, ja neću reći na potpuno tržišnoj osnovi, ali brodovi se grade i brodogradilišta funkcioniraju. Ono što se dogodilo u Uljanik grupi, dakle u brodogradilištima u Puli i u Rijeci, dakle model ugovaranja brodova gdje ugovaramo 17. brod, a završavamo 5. novcem koji smo kao avans ili kredit uzeli sa tog 17. broda, jednostavno nas je doveo do toga da nije komparativna prednost imati punu knjigu narudžbi. Jer ta puna knjiga narudžbi producira velike gubitke. Dakle, u ovom trenutku sanacija svega onoga što nije imalo perspektive gradnje koštala je državni proračun otprilike 4,3 milijarde kuna. Sa željom i namjerom da barem ovaj jedan brod spasimo i sa državnog opterećenja skinemo 126 milijuna eura. Nastaviti na takav način, dati priliku kontinuitetu tome, mi ćemo 4,3 milijarde kuna opet u državnom proračunu trebati za otprilike 5 godina. Mislim da je taj model ne zastario, nego jednostavno neprihvatljiv. Takvim modelom ne funkcionira niti Smart Holding, ne funkcionira niti Damen, ne funkcionira niti Fincantieri. Dobro, mogli smo prihvatiti ta pravila ponašanja i načina na koji se brodogradnja odvija u Hrvatskoj davno prije, ali nismo. Ja se s vama u potpunosti slažem i u ovome što ja radim u sklopu Ministarstva gospodarstva. Ja sam rekao, Hrvatska više prilike za improvizaciju nema. Hrvatska više nema pravo ispitivati, trošiti vrijeme i novac. Hrvatska mora u našem susjedstvu ili u našem okruženju vidjeti najbolje prakse i te najbolje prakse početi primjenjivati ovdje na prostoru Republike. To bi bilo rješenje zapravo da su se sva nekako brodogradilišta, da se napravila jedna velika grupacija brodogradilišta u Hrvatskoj, da se sve to zapravo na neki način spoji i da...
Pa gledajte, kad uzmete u obzir koliko je do sada Hrvatsku državu brodogradnja koštala, dakle mi smo na sjednici vlade koja se dogodila na otoku Hvaru imali prilike napraviti, odnosno ta je sjednica bila u Puli, imali prilike kroz jednu prezentaciju dati hrvatskoj javnosti do znanja koliko je u ovom, do ovoga trenutka, ja ću možda biti malo grub, ali koštala hrvatskog građanina i hrvatski proračun brodogradnja. Dakle, ispada da od tih silnih milijardi, te ljude koji su gradili i funkcionirali u sustavu brodogradnje, mogli smo ih financirati iz državnog proračuna potpuno na isti način, istim sredstvima koja su utrošena u razno razne subvencije, u jednu industriju koja u jednom trenutku je bila potentna i potencijal, ali danas više nije ono što je bila 80. godina. I toga moramo biti svjesni. Dobro, nismo se prilagodili, ali te neki jamstveni fond za brodogradnju koji se svojedobno predlagao, vaša prethodnica Martina Dalić je imala tu ideju, je li ta ideja još živa i trebali u tom pravcu razmišljati? Gledajte, mi smo u jednom trenutku počeli analizirati i idemo polako prema jednoj konturi nečeg što ćemo u jednom trenutku možda i zvati jamstveni fond. Ali sve to što jedan jamstveni fond može ponuditi hrvatskoj brodogradnji, hrvatska je brodogradnja u zadnjih 20 godina imala. Postoji li i jedan zahtjev za jedno državno jamstvo za ugovoreni brod, a koji država nije dala? Ne postoji. Postoji li i jedan kreditni aranžman koji su brodogradilišta tražila kod državnih institucija, a da im to državne institucije nisu dale? Ne postoji. Dakle, i do sada se na određeni način strateški sad od strane državnih institucija, državnog proračuna i državnim jamstvima pratila brodogradnja kao jedna od strateških grana hrvatske industrije. Ne zbog toga da bi u jednom trenutku ta brodogradnja stvarala nekakve enormne profite, već zbog toga da bi svi oni kooperanti, mikro, mali i srednji poduzetnici imali svoj benefit od jedne grane industrije koja je bila od strateškog interesa za Republiku Hrvatsku. Bio ste rekli, je li još uvijek? Pa gledajte, u ovom trenutku, ako vam jedna industrijska grana producira takve gubitke, nema u ovom trenutku osmišljene modele po kojima bi mogla tržno funkcionirati. Da li je u interesu graditi i raditi nešto neodrživo ili u jednom trenutku nekim stvarima reći dosta, moramo se okrenuti nekoj drugoj filozofiji. Dobro, kada će se povući ta granica? Kada će se povući ta crta? I sami radnici kažu, recite nam šta nam je sudbina, da znamo vlada, što dalje. Ova se vlada usudila reći dosta. Dakle, ne možemo u ovom trenutku apostrofirati i zaključiti da recimo stanje i status brodogradilišta u Splitu nije tržno osnovan. Ako se tamo u godišnjim financijskim izvješćima ne bilježe minusi, ako je to brodogradilište u ovom trenutku spremno i financijski sposobno u HBOR-u dobiti kredit, ako to brodogradilište prate i neke druge europske i svjetske financijske institucije, na isti način gledamo i priču u Viktoru Lencu. Gospodin Končar u Brodotrogiru ima određene probleme. Ovi problemi koji su eskalirali u zadnje samo 3 ili 4 godine. Nemojte zaboraviti da smo 2015. godine ispotpisivali hrpu jamstava za brodove za koje se već tada jako, jako na labavim osnovama ili nogama zaključivalo hoće li se oni u jednom trenutku graditi ili neće. Dobro, dakle, sad smo izgubili te trenutku, 3 godine, sad vi spominjete, znači za te probleme poznati su i 2015. a vjerojatno nešto, možda neki primjeri i ranije. Međutim, ja vas pitam što je budućnost? Je li Hrvatskoj državi brodogradnja strateška grana? Je li slučaj Uljanik, zapravo da li se tom slučaju trebalo pristupiti kao Agrokoru? Dakle, izradom posebnog zakona, bilo je nekih prijedloga iz oporbe da se napravi neki lex dakle, Uljanik? Dakle, velika je razlika između onoga što se zbivalo i događalo unutar sustava Agrokor i onoga što se događalo unutar sustava Uljanik grupe. Dakle, ako se samo vratim na model temeljem kojeg se radio jedan sanacijski postupak u najvećem gospodarskom subjektu u Republici Hrvatskoj, u trenutku kada je on zapao u jednu nesolventnu situaciju i prijetio mu je bankrot. Dakle, došlo je do vrlo promptne odluke i vlade i Hrvatskog sabora, stvoren je zakonodavni okvir unutar kojeg je izvanredna uprava, ali temeljem redovnih prihoda te kompanije mogla raditi sanacijski postupak. U ovom slučaju, kod Uljanik grupe Uljanik grupa nema svoje redovne, regularne prihode. Jedini prihodi koji se događaju unutar ove godine su injekcije vlade, odnosno države,
do kojih u ovom trenutku, odnosno još taj jedan mali korak koji će se dogoditi vjerojatno isplatom minimalne plaće za 11. mjesec, dakle regularnog alata više nema. I zbog toga gledati modalitet restrukturiranja, odnosno solvencijskog postupka unutar Agrokora i unutar Uljanik grupe, jednostavno poistovjetiti jednu i drugu stvar je nemoguće. Da, priča s Agrokorom nije gotova. Vidimo sad probleme sa refinanciranjem roll-up kredita. Dakle, već u siječnju imat ćemo dvoznamenkastvu brojku za kamate samo. Dakle, procjene su nekih 10%. Država se opet na neki način involvira u cijeli taj slučaj. Vi kažete u ministarstvu radimo intenzivno i razgovaramo sa izvanrednom upravom kako pronaći neki novi model. Zašto se država i dalje petlja u Agrokor? Dakle, u ovom trenutku država ne sudjeluje u bilo kojoj aktivnosti koja se događa unutar Agrokora. Intenzivno se razgovara? To što mi temeljem zakona, odnosno uprava izvanredna temeljem zakona ima na mjesečnoj bazi obvezu, a mi obvezu monitoringa tih izvješća koje uprava izrađuje. Dakle, ničim ne remetimo proces ako jednom ili dva puta mjesečno prođemo kroz analizu tih financijskih izvješća i sveopćeg stanja unutar Agrokor grupe. Onu informaciju koju ja imam, informacija koja stiže na mjesečnoj bazi i do premijera i do mene kao resornog ministra, na koji način se u ovom trenutku priprema implementacija nagodbe, koliko ljudi u ovom trenutku sudjeluje toj pripremi, koje su to aktivnosti koje uprava radi da bi se u jednom trenutku ta implementacija dogodila. Mislim da radimo sve u skladu sa zakonom i mislim da ni jedan naš korak, postupak nije izvan ili ingerencija izvan zakonodavnog. Dobro, imate li možda informaciju s kakvim vjestima se iz Londona vratio izvanredni povjerenik Fabrice Peruško? Pa, on pokušava pronaći dakle neke nove modele zapravo da spriječi. Ali gospodinu Perušku to upravo piše i u opisu radnog mjesta. Dakle, dobro, pitam kakve su informacije, da li ima nekih povoljnih elemenata oko refinanciranja roll-up kredita? Gospodin Peruško zajedno sa svojim timom u ovom trenutku prema mojim informacijama intenzivno traži modalitet refinanciranja kredita. Da li u ovom trenutku imamo konačnu verziju ili varijantu, ja u ovih nekoliko dana od njega tu informaciju nisam uspio dobiti, ali interes da se refinanciranje dogodi u prvoj polovici sljedeće godine. Interes da se sa provedbom nagodbe krene nakon nove godine postoji i u samoj izvanrednoj upravi i kod nas kao resornog ministarstva i u kontekstu čitave vlade. Je li vas zabrinjava zapravo situacija što bi se moglo dogoditi s Agrokorom? Dakle, neki dan smo čuli iz Sberbanke potvrđeno da oni primaju ponude za prodaju svog udjela, iako je bilo jasno rečeno na početku da se to neće dogoditi sljedećih 4-5 godina. Takvu informaciju imam i ja. Dakle, ja u ovom trenutku nemam direktni kontakt sa vjerovnicima samoga Agrokora, sa njima neposrednu komunikaciju radi i ima sam izvanredni povjerenik. Dakle, kad bih ja kao resorni ministar mogao sad izreći svoj osobni stav, ja sam uvjerenja da u sljedećih 4-5 godina Sberbanka neće izlaziti iz sustava Agrokor. Dakle, svi dionici toga procesa, odnosno mi kao ministarstvo koje prati situaciju što se zbiva i događa, smo nekako uvjereni da do trenutka dok se ne počnu svi ti dugovi vraćati, do trenutka dok se tih 7,5 milijardi kuna ne vrati onima koji su kroz nagodbu tu priliku dobili, mislim da neće biti nikakvih poremećaja u vlasničkoj arhitekturi. Kako onda shvaćate ovu informaciju koju je dao gospodin Poleta Reutersu, da imaju interese za da neko kupi njihov udio? Pa ja i u procesu samog pregovaračkog postupka do nagodbe imao sam informacije i od strane Kraša, i od strane Podravke, i od strane nekih domaćih dionika da su spremni otkupiti ili kupiti jedan dio dugova i samovlasništvo unutar Agrokora. Špekulacije koje se u ovom trenutku događaju na financijskom tržištu, a pogotovo špekulacije koje se događaju u kontekstu samog Agrokora, ja u ovom trenutku nikakvih konkretnih potvrda nemam. Ako će se prema tome ići, ja sam siguran da takva informacija sigurno ne može ostati tajna. Je li zabrinjava pad prihoda u Agrokoru, objavila je to izvanredna uprava, dakle nije u skladu sa planom
kakav su predvidjeli za ovo vremensko razdoblje. S druge strane, da se vratimo samo na roll kredit koji zapravo može sa svojim iznosom pojesti cijeli prihod Konzuma, recimo. Ne? Dakle, kada gledate malo pomnije sve te analize i sve te tablice, uvijek na svim tim listovima papira imate dvije tablice. Jedno je plan i realizacija plana i prihoda i dobiti. Dakle, uz to što u ovom trenutku unutar sustava Agrokor imate, s obzirom na plan, nešto malo manje prihode, morate gledati i onu drugu tablicu gdje je EBITDA, odnosno dobit, nakon prvih 10 mjeseci veća od one koja je bila uprogramirana. To samo znači da se unutar sustava Agrokor sustavno provodi racionalizacija poslovanja i manji prihodi evoluiraju veću dobit. Dobro, kad već govorimo o tim ciframa, objavljeni su i troškovi savjetovanja, 18 milijuna eura, je li to za vas malo previše? Ne 18 milijuna eura, 85 milijuna eura. Ispričavam se, pogrešan podatak koji sam opisala. No, ono što je zabrinjavajuće također što izlaze svaki puta neki novi elementi, pa tako i ovaj iskaz Alix Partnersa, jasno je da su se sastajali sa gospodinom Ramljakom. Dakle, ne mogu se sad vraćati u povijest i komentirati što se sve događalo. Relevantne su činjenice da mi u ovih nekoliko zadnjih mjeseci ispram svih onih izvješća koja su dolazila od strane DORH-a i svih relevantnih institucija Republike Hrvatske, nemamo nikakvu kaznenu odgovornost. Dakle, moje mišljenje da partnerskog odnosa sa konzultantima nije bilo u jednoj velikoj ovakvoj torti koja ima segmenata, ne znam ni sam koliko, ovakvog uspjeha do kako se došlo bilo ne bi. Dakle, i danas na implementaciji same nagodbe u pripremi iste radi gotovo 400 ljudi. Da u trenutku kada se događao sav ovaj proces, savjetničkog suporta nije bilo. Ljudi koji su u tom trenutku ostali, jednostavno taj proces savladati ne bi mogli. Da li je ova cifra koja je objavljena spram onih partnerskih odnosa i ugovora koje je Agrokor imao sa svojim konzultantima, velika ili mala? Činjenica je da kada građaninu Republike Hrvatske predstavite brojku od 85 milijuna eura, dolazite do jedne enormne brojke. Kada to stavite u kontekst europskih ili svjetskih procesa, dolazite do jedne činjenice da su konzultanti unutar Agrokora koštali 1,1% duga, a europske i svjetske prakse su negdje na razini 3,5%. Dakle, ti su ljudi ipak napravili jedan kvalitetan posao po vrlo konkurentnoj cijeni. Da, ali su se dogovarali kako bi ta ponuda trebala izgledati sa gospodinom Ramljakom i takvi detalji koji su, kažem, izašli iz iskaza. Ali gledajte, opet ću se vratiti na rečenicu s kojom sam započeo ovaj dio našeg razgovora. Dakle, za to postoje institucije države koje moraju donositi relevantne odluke. Niti smo mi na ministarstvu, usudit ću se reći, niti novinari, niti hrvatska javnost, netko tko piše optužnicu, optužuje i na kraju kažnjava. Za to postoje institucije unutar Republike Hrvatske i ja u svim ovim procesima koji se zbivaju i događaju strpljivo čekam i odluku DORH-a i drugih relevantnih institucija da bi nakon toga vidio da li je netko nešto radio po pravu i pravilu ili mimo toga. Dobro, ali u te institucije ubrate i Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa? Pa Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, na to povjerenstvo više gledam kao neko savjetodavno tijelo nego kao relevantno tijelo našeg pravosudnog sustava. Možete malo pojasniti zašto ste ih tu smjestili, jer zbog odluke tog istog povjerenstva pala je vlada Tihomira Oreškovića, odnosno tome je prethodila ostavka Tomislava Karamarka. Dakle, kada bismo mi... Gospodin Karamarko je dobio odluku povjerenstva koja je identična ovoj odluci koju su dobili Martina Dalić i Zdravko Marić. Dakle, postoji razlika. Dakle, kada gledate zakon koji ima članak 3 i članak 5, kad vas neko tuži i po članku 3 i po članku 5, odnosno kada provodi određene postupke, nije isti zaključak i ista odluka ako vas neko proglašava pod navodnicima krivi po jednom i drugom članku ili samo po članku 3. Kada bismo mi danas napravili jednu kratku analizu i vidjeli koliko je dužnosnika u Republici Hrvatskoj proglašeno u sukobu interesa, platilo simbolične kazne i danas ostalo na mjestima načelnika, gradonačelnika i župana,
Pitanje je da li onda takvo povjerenstvo u jednom trenutku je smisleno i ima smisla. Dakle, ako se netko osjeti krivim i zbog toga jer ga je povjerenstvo potencijalno proglasilo u sukobu interesa, podnese ostavku, to je jedna moralna veličina tog čovjeka. Ali, kada netko biva proglašen u sukobu interesa zbog toga jer je primao naknade u upravnim vijećima, nadzornim odborima, dobiva kaznu u iznosu od 4,20 ili 40 tisuća kuna, plaća tu kaznu i dalje obnaša svoju dužnost bez bilo kakve moralne odgovornosti. Ali kako ima odgovornost? Pitanje... Da li, pitanje je onda ovoga, nije adresa tu povjerenstvo, nego zapravo političke stranke koje drže takve ljude, koje zapravo ne završe taj proces do kraja, koji ne traže ostavke, koji ne smjenjuju. Ali dozvolite u kontekstu, ako apostrofirate priču unutar političkih stranaka, ja ću vas podsjetiti da su dvoje ljudi koji su na temelju takvih odluka podnijeli ostavke članovi HDZ-a. Možete li vi meni reći i jednog člana bilo koje druge stranke koji je zbog moralnih problema podnio ostavku danas u Republici Hrvatskoj? Dobro, ali HDZ nećemo se sjetiti. Dakle, vrlo konkretno pitanje. Dakle, neka i novinari, neka hrvatska javnost zna. Tko su to ljudi u sklopu koje stranke koji imaju moralnu odgovornost i koji su zbog nekih napisa novinarskih ili inih drugih u ovom trenutku se odlučili na ostavke? Samo i isključivo ljudi unutar Hrvatske demokratske zajednice. Dvoje njih, kažete. Što je premalo s obzirom na koje kakve opcije. Vjerujte mi, u 5 zadnjih godina u jednoj koaliciji koja se zvala Kukuriku koalicija, povjerenstvo je radilo vrlo intenzivno, zaključaka i razno raznih optužbi i kazni. Dobro, je bilo hrpa, ali nijedne, dobro, ali niti jedne ostavke nije bilo. Mislite na gospodina Karamarka i na gospođu Dalić? Tako je. Da li oni su, načinili vam se ipak podlegli pritisku javnosti, odnosno pritisak javnosti bio je toliko da je politička šteta zadržavanja tih ljudi da li su oni veća? Da li su oni za išta tuženi i optuženi? Nisu još. Nisu još. Do trenutka dok ih ne bude netko optužio i proglasio krivim, do tog trenutka su oni nevini. Jel se slažete sam? Dobro, ali mogu li obnašati javne dužnosti? Pa ne obnašaju ih i zbog toga su podnijeli ostavke. Mogu li ja vama sad izrecitirati ovdje 10 ili 15 načelnika, gradonačelnika i župana koji su isto tako proglašeni u sukobu interesa, platili su kazne, dakle sami sebe su uvjerili da to jesu i dalje te dužnosti obnašaju. Dobro, to je sad pitanje... Ne, to je pitanje istovjetnosti i da, političke odgovornosti. Ja vama govorim o dužnosnicima... Ali imate danas gradonačelnika koji za sebe imaju optužnice, pa su i dalje gradonačelnici i vaši su, recimo, koalicijski partneri. Ja se s vama slažem, ali opet vas pitam, imamo li mi ovdje u Republici Hrvatskoj spram tih ljudi bilo kakvu pravomoćnu presudu? Dobro, ne moramo je imati. Morali to biti jedini razlog zbog čeg bi neko ostao na dužnosti? Oprostite, ali ja sam imao dvije kaznene prijave u svom životu. Oba dvije su odbijene iz jednostavnog razloga, jer nije bilo nikakve potrebe da bi se provodile bilo kakve istražne radnje. I povjerenstvo za sukob interesa se bavilo u jednom trenutku i sa imenom Darka Horvata. Zbog toga jer je netko tužio Darka Horvata povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa. Zbog toga jer nešto nije, zbog toga jer nešto nije niti mogao, ali bio je predmet interesa i predstavljen javnosti kao potencijalni sukob interesa. Svatko bi od nas mogao, svakoga od nas tužiti povjerenstvu, ispast potencijalni krivac, a nakon toga, kad elemenata bilo kakvog sukoba nema, nakon toga nekakve pravde ili prava, oprosta ili bilo čega, jednostavno u našem političkom okruženju nema. Dobro, samo da zaokružimo tu priču s povjerenstvom, dakle, mislite li da je to jedna smislena institucija, da je potrebna ili onda da je zapravo... Dakle, u ovom trenutku... Samo kao neki smokvin list u nekom demokratskom poretku u Hrvatskoj. Ja ne bih rekao da je u ovom trenutku smokvin list ako producira toliko interesa i hrvatske javnosti i novinara i sveopćeg hrvatskog društva. Ja mislim da... Zašto mislite da ovoga, je to tako u ovom trenutku? Da li tu zapravo političke stranke, pa u ovom slučaju vlada, premijer... Jednostavno ne rade korake koji bi doveli do toga da se povjerenstvo na kraju krajeva možda ne mora toliko ni baviti tim svim predmetima. Senzibilizacija rada povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa u ovom trenutku je puno, puno veća nego o radu Ministarstva gospodarstva koje stvara jedno pozitivno poduzetničko okruženje i priprema Republiku Hrvatsku za 2019. godinu za jedan novi investicijski ciklus. Mene do sada u ovih mojih 4 ili 5 mjeseci. Nitko
iz javnosti nije priupitao što je nama cilj, što je nama strateški interes u 2019. Sva pitanja koja su bila usmjerena vodila su se na temu Agrokor i Uljanik. Nikoga nikad nije zanimalo kako je riješena Petrokemija. Nikoga nikad nije zanimala... I opisalo se o Petrokemiji, oprostite, tu su zaista kolege novinari, oprostite, nikada mi do sada nismo dobili priliku javnosti pojasniti na koji način se dogodila priča privatizacija. U trećem pokušaju, nakon 3 godine. Usudit ću se reći, vrlo interesantan model koji je svima koji su u ovom trenutku uložili u Petrokemiju dao potencijalnu zaradu jer je dionica u ovom trenutku sa onih 10 danas na burzi 60, odnosno 55 kuna. Dakle, jedan model za koji je i Europska komisija u svojim izvješćima rekla da je fantastično osmišljen, da se dobro vodi i da je na kraju zaključen na dobrobit samog trgovačkog društva, u hrvatskoj javnosti prošao ispod pa nije baš tako. Ne bi se složila s vama, ali možemo sad biti sarkastični pa reći da su i INA, MOL i PPD kao većinski vlasnici zapravo cijelo vrijeme Petrokemiju iskorištavali visokim cijenama plina. Da ne govorimo o Plinacrou koji je imao visoke cijene transporta tog plina. Vi ste bili u nadzornom odboru Plinacroua. To dakle govori, ako hoćete baš da ulazimo u detalje i analize. Ne trebamo ulaziti u detalje, ali moramo hrvatskoj javnosti pojasniti. Dakle, u proteklih nekoliko godina, tko je bio dobavljač plina za Petrokemiju? HEP. Kome je u ovom trenutku dužna Petrokemija? 330 milijuna kuna. HEP. Na koji način će se to riješiti? Nikakvim oprostom duga, već jednim reprogramom i vraćanjem do zadnje lipe. Dakle, ako je netko zarađivao na Petrokemiji, onda jedan dio zarade ide i na poslovni račun HEP-a. S druge strane, zbog čega je tarifa Plinacra bila takva u proteklih nekoliko godina? Ja ću vas podsjetiti. Dakle, u jednom trenutku Plinacro je ušao u jednu veliku investiciju. Gradila se interkonekcija između plinskog sustava Hrvatske i Mađarske. Do granice sa mađarske strane, mađarska je strana uspjela dobiti bespovratna sredstva Europske komisije i gradila je interkonektor sa europskim sredstvima. Što se dogodilo u Plinacro? Plinacro, obzirom da tada nismo bili dionik Europske unije, Plinacro je EIB-ovim kreditom financirao interkonekciju. Do trenutka dok se taj kredit nije isplatio, tarifa je morala biti takva koja je osiguravala povrat kredita. Danas razgovaramo o tome da se mrežarina, dakle regulirana djelatnost, zbog toga jer su neke ključne investicije završile, zbog toga jer nema potrebe više vraćati rate kredita, do kraja godine, odnosno u prvom mjesecu sljedeće godine, smanjuje za određeni postotni poen, a samim time i cijena plina za krajnjeg korisnika u ovom trenutku velikog potrošača koji je Petrokemija. Dobro, kada govorimo o Petrokemiji, koja je budućnost proizvodnje umjetnih gnojiva, manje više je za poljoprivredu, poljoprivreda isto pada proizvodnja, sve se svodi na neki uvoz. Većinski ima nešto proizvodnje, ali... Dakle, to neka nova tržišta možda za to umjetno gnojivo? Pa u ovom trenutku, ako sam ja dobro pročitao te brojke, dakle, 1.300.000 tona koje proizvodi u ovom trenutku Petrokemija, moraju narasti gotovo duplo. Da bi se to dogodilo, potrebne su dvije stvari. Potrebno je uvesti metode energetske učinkovitosti unutar samoga procesa proizvodnje, dakle smanjiti i rentabilnim stvoriti proizvodni proces, ali isto tako ono u što su se strateški partneri obvezali. Dakle, u sljedećih 10 godina, u trenutku unutar kojeg država više nema pravo intervenirati jer je taj proces sada 10 godina zaključan i pod monitoringom je Europske komisije. Dakle, strateški su se partneri obvezali investirati 600 milijuna kuna. 600 milijuna kuna u nove tehnologije, 600 milijuna kuna u povećanje proizvodnje. Dakle, da bi Petrokemija u jednom trenutku bila rentabilna, moraju se dogoditi dvije stvari. Dakle, proizvodnja se mora pojeftiniti, količine i prihodi povećati, a nova tehnologija uvesti što je prije moguće. Da, ali tu imamo jedan nesretnu epizodu kad je u pitanju MOL koji se pojavlja opet, kažem, tu kao vlasnik. Znamo za ulaganja, imamo nesretnu priču iza sebe, 2 arbitraže, jednu tek čekamo. Neki spominju mogućnost da
državni proračun sud u Washingtonu, ako je presudno, izgubimo više milijardi kuna. Je li uopće u vladi ta nekakva puzajuća opasnost to do sada uzeta u obzir? Pričamo dakle, se o tome da, mislim, da nije baš mala stavkica za proračun. Ja u ovom trenutku neću ulaziti u resor kolege Ćorića. Kolega Ćorić u ovom trenutku u tim, usudit ću se reći, intenzivnim naporima odabira strateških konzultanata koji će u jednom trenutku dubinskim snimanjem reći koliko INA u ovom trenutku vrijedi, donijeti će na stol relevantnu činjenicu koja je potrebna da bi se mogao prejudicirati, odnosno planirati prvi sljedeći korak. A to je današnja vrijednost INA. Paralelno s time, dakle proces koji kao arbitražu smo izgubili jednu od njih, prijetnja je i drugi arbitražni proces i ako se sa mađarskom stranom ne dogovorimo, ishod tog procesa siguran sam da će biti veliki pritisak na državni proračun. Što vi vjerujete da bi se mogli dogovoriti s Mađarima da prijete odluka arbitražna? Pa, zbog čega su se u stvari arbitraže dogodile? Zbog nesuglasice dva strateška partnera. Zašto ako je u jednom trenutku do nesuglasice došlo, se za istim stolom ta nesuglasica ne bi mogla i raščistiti? Dakle, vjerujete da bi se moglo još uvijek... Ja neću prejudicirati rješenja. Dakle, ja vam pokušavam reći, ok, arbitražni postupak u ovom trenutku traje. Vještačenja se događaju i kad će završiti u ovom trenutku teško je prejudicirati. Da li će završiti pozitivno za jednog partnera ili za drugog partnera, vidjet ćemo, siguran sam, unutar godine dana. Kakve će posljedice producirati? Slušam i ono što ja razumijem unutar tog plinskog biznisa, iznosi će biti od otprilike nekoliko milijardi. Da li je bolje sjesti za stol i neke stvari iskomunicirati prije odluke? Sjelo se, nije se uspjelo dogovoriti. Kažem, očito da su Mađari tu dosta tvrdo se postavili i vjeruju da mogu dobiti. Zašto bi oni sad odustali da bi tražili ako su sigurni da će dobiti? Ja se mogu složiti sa vašim zaključkom ako je to cilj. Ali nemojmo zaboraviti da u ovom trenutku radimo paralelno na 3 ili 4 projekta koji su od interesa ne samo na relaciji Hrvatska-Mađarska, već u okruženju Europske unije kao strateški projekti ili kao projekti na zajedničkoj listi. Govorimo o LNG terminalu. Pa to je jasno bio gospodin Orban neki dan u Zagrebu. Je bio i rekao da što se tiče same cijene i dobavne plina, da je LNG, odnosno Hrvatska kao takva na 4. mjestu, da on ima potpuno nekakva druga rješenja. Ostalom da je plin lagano odlazi u prošlost, on gradi nuklearke, nekako se postavio prilično, nekako nas je skinuo s dnevnog reda, što bi se reklo. Ne bi se ja složio sa vašom konstatacijom, ono što je činjenica. Kako ste vi iščitali onda te njegove riječi? Dakle, ja vrlo pomno iščitavam novinske napise. To što je novinar napisao, to ne znači da je gospodin Orban izrekao. Slušali smo to izravno, prenosili su se te preskonferencije. Dakle, gospodin Orban je vrlo jasno dao do znanja da ako je LNG nekonkurentan i skuplji od prirodnog plina, teško je krajnjeg kupca zainteresirati da kupuje LNG umjesto prirodnog plina. Zbog toga, model koji se osmišljava unutar regulatora u Hrvatskoj, Hrvatske energetske regulatorne agencije, jednu tarifu mora osmisliti za tranzit, a drugu tarifu za krajnjeg kupca. Ako mi uspijemo u toj cjenovnoj kategoriji dovesti u situaciju da na granici imamo LNG za lipu jeftiniji od prirodnog plina, konkurentnost LNG-a će se kroz noć promijeniti. Dakle, u ovom trenutku LNG ne treba samo Hrvatskoj. LNG i Hrvatska će biti kao tranzit. Vrlo jaki igrači koji, mislim, znamo da LNG zainteresirani su Amerikanci za to, znamo da su oni imaju nekoliko zapravo LNG terminala i tamo po Poljskoj, to pokušavali su zapravo konkurirati. Dajmo ali baratati sa činjenicama. Znate tko je u ovom trenutku najzainteresiraniji da se LNG dogodi? Europska komisija. Hrvatska kao dionik Europske unije, u ovom trenutku zajednička lista interesa Europske komisije, projekt na listi broj 17 je LNG. 107 milijuna eura koje nam je komisija u ovom trenutku dala da bi pripremili projekt i kupili brod. Pa nije, i nemojte misliti da je Europska komisija te novce bacila uludo i da
komisiji, odnosno okruženju, takva vrsta energenta. Dobro, u kojoj fazi onda opće cijeli taj projekt? Znamo da je već dva puta produljivan ovaj drugi natječaj, da su se rokovi produljivali, da baš nema zainteresiranih. U ovom... 20. prosinca čini mi se da završava ovaj produljeni rok. Dakle, ja vam ponovno ponavljam, uspijemo li stvoriti taj energent konkurentnim, tržište će ga htjeti. Na koji način, rekao sam vam malo prije. Da bismo za krajnjeg kupca osigurali na prostoru Republike Hrvatske, da bismo za krajnjeg kupca osigurali da kubni metar ili kilovat sat energije iz takvog resursa bude tržišno osnovan, mora biti konkurentan. Bez konkurentne cijene neće biti niti prometa. Vidjet ćemo, optimistično. Međutim, vratimo se još na ovih par gospodarskih tema. Proračun za sljedeću godinu sada je najteži. Kada razgovarate sa poslodavcima, oni se gotovo hvataju za glavu, kažu samo se troši, zapravo ne vidimo nikakve ozbiljne reformske zahvate. Kako doživljavate njihove kritike? Zapravo se nekako ponavlja iz godine u godinu isto. Poslodavci stalno nešto upozoravaju, idete nam reforme. Ja bih volio da danas ovdje u studiju imamo i nekoga iz okruženja Hrvatske udruge poslodavaca, pa da mi ovdje u par kratkih rečenica objasni zbog čega se proračun povećao. Dakle, kolega Marić vrlo suvislo i vrlo jednostavno pojasnio je zbog čega je došlo do povećanja proračuna i to gotovo 80% udjela u tom povećanju čini priprema u novoj metodologiji privlačenja europskog novca. U fondovima koji bi trebali sufinancirati ili osigurati nacionalnu komponentu ili fondovi koji će nam omogućiti da jedinice lokalne ili područne samouprave koje u ovom trenutku su kreditno zadužene i nemaju više fiskalnog kapaciteta i dalje nastave povlačiti novce, da postoji jedan fond koji će biti međukorak unutar kojeg će se pokoristiti sredstva da bi se projekti napravili, a nakon toga u taj isti fond vratili novci kada ćemo kroz strukturne fondove te novce dobivati kao dio ili cijeli opravdani trošak. To je bilo odlično kada bi mi povlačili dobro evropski novac. Tu prilično nema problema. Dakle, ne samo kada se govori o ugovorenim projektima, onda je to na papiru jako dobro. Međutim, govori se samo o krajnjoj realizaciji, tu stvarno stojimo loše. Da li stojimo loše ili ne, lakmus papir nam je ova godina. Dakle, taj iskorak koji se u 2018. godini napravio, trebao je početi otprilike pred 3 ili 4 godine. Dakle, kolegica Žalac u svoj toj intenzivnoj komunikaciji prema komisiji u stvaranju pretpostavki, u olakšavanju uvjeta, u modifikaciji natječaja, pa u ovom trenutku i o jednoj ideji unutar kojeg bismo u sljedećoj godini promijenili i zakon o javnoj nabavi da bi se ti projekti što je lakše moguće ugovarali i realizirali. Dakle, tu se traži jedan sinergijski efekt unutar kojeg 2019. godina mora biti još jedna stepenica, možda čak i jača nego 2018. Dobro, premijer je rekao da će ova godina biti godina reformi. Nije. Dakle, vi sad kažete iduća godina je ta koja bi trebala donijeti preokrete. Ali zašto apostrofirate da se u ovoj godini nisu dogodile reforme? Dakle, dogodila se jedna porezna, imat ćemo mirovinsku koja kreće od sljedeće godine, pa ćete nam sljedeću cijelu godinu govoriti kako je to mirovinska reforma zaživjela, da je to jedna... Odnosno, to ćete staviti u 2019. Kao što se cijelo ove godine pričalo o poreznoj reformi koju je gospodin Marić pripremao i prošle godine, koja je krenula od 1. siječnja. Ali to je dakle, za tu godinu. Porezna reforma u tri koraka. Porezna reforma u kontinuitetu. Tri godine. I poslodavci, i radnici, i stanovništvo. 6,5 milijardi kuna. Za mene je to fantastična reformska mjera. Ukidanje određenih administrativnih procedura. Akcijski plan 2017. Akcijski plan 2018. Akcijski plan koji ćemo sad predstaviti za 2019. godinu. 2,5 milijarde. Zašto to ljudi, građani, poslodavci, niko ne prepoznaje? Iz jednostavnog razloga. Zbog toga jer meni novinari ne postavljaju ovakva suvisla pitanja kakva mi vi danas postavljate. Da mi danas nismo otvorili temu porezne reforme, administrativnih prepreka, komunikacije ministarstva sa HUP-om, ni danas ja ne bi dobio priliku razgovarati o ovoj temi. Dakle, godina 2018. je iza nas godina u kojoj je napravljena ponovno fiskalna konsolidacija države, godina u kojoj da nije bilo brodogradnje i tereta koji je polučio Uljanik, odnosno Uljanik grupa, druga godina za redom unutar koje se događa suficit u državnom proračunu, rast investicija,
gospodarski rast na razini 3%, dakle, jedan odličan temelj. Temelj, ali kada spominjete gospodarski rast, on je još uvijek premali da bi donio nekakav veliki zaokret. I dakle, u sljedećih godina on se bazira tu, kreće se negdje u prosjeku oko 3%, što je premalo da bi se, kažem, napravio neki značajniji iskorak. To je zadržavanje nekakvog stanja, ali međutim, što u slučaju neke nove krize, sada ponovo svi govore o tome da je mogući neki novi val, ili Hrvatska spremna na takav jedan scenarij? Dakle, ja neću prejudicirati krizu. Ja ću vam u par kratkih rečenica reći što mi pripremamo i na koji način očekujemo iskorak u privlačenju investitora, aktiviranju domicilnih hrvatskih investitora ovdje na prostoru Republike Hrvatske, privlačenju i povlačenju i sufinanciranju projekata koji će se investirati od strane europskog novca, osmišljavanje financijskih instrumenata temeljem kojih će poduzetnici dobiti priliku da dokapitaliziraju projekt unutar kojeg dobivaju bespovratnu potporu na razini 35 ili 45% i osiguranje jeftinih izvora financiranja da bi se u realnom poduzetničkom sektoru, u segmentu mikro malih i srednjih trgovačkih društava u prvoj polovici sljedeće godine zarolao investicijski ciklus na razini 5 milijardi kuna. Ja sam svjestan da mi u ovom trenutku, da bismo sinergijskim efektom došli do 5% gospodarskog rasta, dobre, trebamo investicijski ciklus negdje na razini između 45 i 50 milijardi. Dakle, kada resori daju svoj doprinos, kada nam se dogodi još jedna dobra turistička sezona, kada se revitalizira, Dakle, s turizmom se nikad ne zna, mislim, to kažem i tržišta na Mediteranu su oživjela, dakle, pitanje možemo li računati na stalno neke nove rekorde i dobre prinose kada je u pitanju turizam, dakle, nekako bazirati sam proračun i na turizmu i na PDV-u, što jeste ovaj proračun. Dakle, ulovili smo se sad za jednu riječ koja je samo kod mene i naše ministarstvo jedna prolazna stavka. Dakle, mi ne prejudiciramo gospodarski rast i ne utječemo iz naše kuće na rast u turističkoj djelatnosti. Ono što je nama bitno, realni poduzetnički sektor, industrijska proizvodnja i sve ono što je vezano uz nove investicije, inovacije. 2021-2027. Novi financijski okvir unutar Europske komisije. Sve ove tradicijske industrije koje su danas dominantne u Republici Hrvatskoj morat će doživjeti jednu transformaciju. Dakle, 2021-2027. potencijal u sufinanciranju ide na nove tehnologije, na digitalizaciju, na umjetnu inteligenciju, robotizaciju, nove tehnologije. Dakle, imamo otprilike 2-2,5 godine identificirati i stvoriti mrežu dobrih kvalitetnih projekata da bi u trenutku kada nam se nova financijska omotnica otvori 2021. godine u natječajima koje ćemo raspisivati što je brže moguće injektirali taj europski novac u mikro, mala i srednja poduzeća. Najbrži prst nije najgore što nam se moglo dogoditi. Dakle, da smo pomno planirali i da smo na taj natječaj koji je toliko bure polučio, umjesto 53 milijuna kuna predvidjeli europskog novca na razini 300 milijuna, taj najbrži prst bi se događao 10 ili 15 dana. Nitko za njega ne bi znao, zaključili bi ga u 15. danu i on bi prošao ispod stola. Na ali se dogodio u trećoj sekundi. Dakle, naučili smo, ponovili natječaj i za njega osigurali 250 milijuna kuna i ja sam siguran da ćemo mi u trećem ili četvrtom mjesecu sljedeće godine početi potpisivati prve ugovore i te novce seliti na račun privatnih poduzetnika. I za kraj stranička jedna tema, vi ste potpredsjednik HDZ-a. Koliko HDZ opterećuje ovaj SMS afera, vidjeli smo ovih dana predsjednični savjetnik za sigurnost, nacionalnu sigurnost Lado Galić podnio ostavku iz etičkih i moralnih razloga, predsjednica je to prihvatila. Međutim, vi u vlastitim redovima imate također osobu i drugi čovjek HDZ-a koji je također umješan u tu aferu, ne znamo zapravo koliko i koliko je uopće njegova krivnja. Međutim, on u njemu ne pada na pamet da je iz moralnih i etičkih razloga podnese ostavku i time liši daljnjeg valjanja u blatu vlastitu stranku, jer pitanje je kada će institucije završiti taj posao. Dakle, rekli ste sad u svom uvodu dvije po meni ključne rečenice, a čuli smo i premijera hrvatske vlade i predsjednika HDZ-a. U ovom trenutku SMS afera nije dobra, mora se istražiti. Sve relevantne institucije imaju slobodne ruke da u nekoliko sljedećih dana, mjeseci, pronađu krivca ako krivac postoji. Ali ste isto tako rekli, nemojmo opet tužiti i presuđivati onima
koji možda u jednom trenutku će biti ili oslobođeni ili uopće neće biti tretirani kao klijent. Dobro, ali predsjednica, dakle, i sam gospodin Galić tvrde da nikakve veze nema gospodin Galić u toj aferi, ali svejedno toliki je zapravo šteta i za ured predsjednice da su se odlučili vjerojatno za takav korak. Opet ću se vratiti na jednu vašu rečenicu. Da, pod pritiskom medijske javnosti, pod pritiskom i ne druge javnosti, netko se odlučuje maknut iz fokusa javnosti i neke stvari čekati ili... Zašto kažete da je to pritisak javnosti? To ovdje se zapravo nekako svima čini da je u pitanju neki unutarstranički obračun među HDZ-ovim redovima. Ako to iščitavate kao međustranački obračun, onda mislim da ste u potpunosti u krivu. A kako vi iščitavate? Ja sam vam rekao, za mene je ovo jedan medijski linč na čovjeka kojega smo proglasili krivim prije nego su relevantne institucije donijeli svoju konačnu odluku. Pa niko nije rekao da gospodin Brkić kriv, nego samo dakle, da li se malo, slažete? Sad ste malo prije ovoga napomenuli u jednoj rečenici da mi smo čovjeka optužili ne znajući da je kriv. To vrijedi i za gospodina, ja i za gospodina Galića da... i za gospodina Brkića. Dakle, ako njihova krivica postoji, vjerujete li vi hrvatskim institucijama da će u konačnici doći do konačnog rješenja i njih ili proglasiti krivim ili proglasiti nevinim? Ja vjerujem. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru i gostovanju Točke na tjedan. Hvala vam.